Uvažene kolegice i poštovane kolege, otvaram 27. sjednicu Gradskog vijeća grada Osijeka. Prije nego što krenemo raditi, htio bih se zahvaliti vikarijatu, gospodinu Šeriću i gospodinu Dragu Tukara, što su nam zapravo maksimalno pomogli da organiziramo današnju sjednicu ovdje u ovoj prekrasnoj dvorani koja je ujedno i najveća u gradu, tako da možemo osigurati distancu i optimalne neke uvjete u današnje vrijeme. Također bih htio zahvaliti svim vijećnicima za protekle dvije sjednice koje smo odradili putem maila, odnosno elektronskim putem. Bili ste profesionalni i kooperativni, hvala vam na tome. Mislim da se svi slažemo da je bilo takvo vrijeme da smo morali dvije sjednice odraditi putem maila i vidjeli ste da su bile točke nego sve točke vezane za situaciju uzrokovanu COVID virusom. Također pozdravljam naravno naše pročelnike, zamjenike, u susjednoj dvorani pozdravljam naravno medije, direktore trgovačkih društava, ravnatelje ustanova i sve ostale nazočne. Obavještavam vas da je samo još jedna informacija, svi se možete u ovoj dvorani spojiti na besplatni internet, bez šifre, odaberete bilo koju mrežu, sve su dakle dostupne, tako da možete imati nesmetan pristup i omogućen vam je normalan rad. Današnja obavještava da je gradonačelnik spriječen nazočiti, te da je odredio da ga na ovoj sjednici zamjenjuje gospodin Boris Piližota, zamjenik gradonačelnika. Također konstatiram da je sjednici nazočno 34 vijećnika od ukupno 37 vijećnika, tako da imamo kvorum i možemo pravovaljano odlučivati. Krećemo na utvrđivanje dnevnog reda. Dobili ste naravno kao i uvijek poziv, materijale, sve putem interneta. Naknadno vam je dostavljena obavijest za točku 15 prijedloga dnevnog reda, ali ta se točka povlači, predlagatelj povlači iz prijedloga dnevnog reda kao i izvješća sa sjednice radnih tijela gradskog vijeća. Imate li prijedloga za izmjene i dopune predloženog dnevnog reda? Nemate, hvala. S obzirom da nema, stavljam na glasovanje predloženi dnevni red. Tko je za? Konstatiram da jednoglasno sa 34 glasa za prihvaćen predloženi dnevni red. Prelazimo na točku 1 dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa 24., 25. i 26. sjednice gradskog vijeća. Zapisnike ste naravno dobili, vjerujem da ste ih pažljivo proučili. Imate li primjedbe na bilo koji od zapisnika? Nema. Stavljam na glasovanje onda prvo zapisnik sa 24. sjednice gradskog vijeća. Tko je za? Konstatiram da je usvojen jednoglasno. Stavljam na glasovanje zapisnik sa 25. sjednice gradskog vijeća. Tko je za? Također jednoglasno je usvojen zapisnik. I stavljam na glasovanje zapisnik sa 26. sjednice gradskog vijeća. Tko je za? Konstatiram da je ovaj zapisnik usvojen jednoglasno. Prelazimo na točku 2 dnevnog reda, pitanja i prijedlozi vijećnika. Javilo se 12 vijećnika sa pitanjem ili prijedlogom. Da li imamo prvo potrebu reakcije vijećnika koji su postavljali pitanja na prethodnim sjednicama? Uvaženi vijećnik Novokmet, izvolite. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovane kolege i kolege vijećnici. Ja sam na 24. sjednici gradskog vijeća postavio pitanje vezano za ispunjenje indikatora u gospodarskoj zoni Nemetin. Ovim putem izražavam svoje nezadovoljstvo, najprije zahvaljujem na odgovoru, ali izražavam svoje nezadovoljstvo jer bojim se da upravo ono na što smo upozoravali, da se upravo to i događa. Naime, indikatori koji su trebali biti ispunjeni u gospodarskoj zoni Nemetin, jedan od indikatora je bilo znači zaposlenje 100 muškaraca, 100 žena, a isto tako da će do kraja 2019. godine u gospodarskoj zoni Nemetin biti najmanje 15 poslovnih subjekata. U odgovore koji sam dobio, grad Osijek znači je zaposlio 62 žena i 85 muškaraca
i 8 poslovnih subjekata sklopilo je ugovor da će tamo odrađivati svoje djelatnosti. U obrazloženju odgovora sam dobio da nismo mogli pretpostaviti, s obzirom da su se neki poslovni subjekti kupovali više parcela, pa time su na neki način se smanjio broj poslovnih subjekata koji su sklopili ugovor. Ja se bojim da će ovo biti jedna financijska korekcija koju ćemo morati, nažalost, planirati u sljedećem ili rebalansu proračuna ili u proračunu grada Osijeka, jer svi znamo da je projekt izgradnje gospodarske zone Nemetin gotovo u 100% dijelu sufinanciran od strane Europske unije. Dok sam dobivao ovaj odgovor, još nismo dobili odgovor Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, koji vrše procjenu indikatora, znači da li smo zadovoljili ovo što smo procijenili. Mislim da, nažalost, procjene nisu bile dobre i da ćemo snositi određene financijske korekcije koje ćemo, kao što sam rekao, morati osigurati u sljedećem jednom od proračuna grada Osijeka. Pa evo, ovim putem izražavam svoje nezadovoljstvo. Nadam se da ćemo u tom dijelu, u financijskom smislu, proći što sa manjim financijskim sankcijama, a ja vas molim, evo, pročelnicu, da kad dobije odgovor ministarstva, koje će to biti financijske korekcije, da svakako obavijesti nas vijećnike. Hvala. Hvala vama. Možete ostati, vi ste odmah prvi po redu za pitanja. Dakle, evo, krećemo na pitanja. Prvi je vijećnik Novokmet, neka se pripremi gospodin Zdravko Nalio. Hvala. Hvala. Evo, imam jedno pitanje, jednu inicijativu. Naime, u posljednjih nekoliko dana velika se polemika stvorila oko dječjih vrtića Osijek. Podsjećam, znači, da je uprava dječjih vrtića na svojim web stranicama objavila da roditelji čija djeca neće ići u vrtić, da će plaćati 400 kuna za čuvanje mjesta. Svi znamo kakve su preporuke Nacionalnog stožera i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kada je u pitanju odlazak djece u dječje vrtiće. Ja mogu shvatiti da određene financijske, ajmo reći, korekcije i da dječji vrtić će se naći u određenim financijskim problemima ukoliko roditelji ne budu, mi roditelji, ja sam isto na neki način plaćali dječji vrtić. Međutim, smatram da nije dobra poruka koja je dogradonačelnica gospođa Gamoš poslala da se ograđuje od takve izjave uprave dječjih vrtića. Mislim da to nije dobra poruka, je da smo mi, da ste vi naknadno izjavili da će grad Osijek donijeti odluku, znači da se po pravilniku plaća 200 kuna za čuvanje mjesta. Evo, moje pitanje ide i ono pitanje koje šalju i roditelji nama, vijećnicima, ali evo, ja ga prosljeđujem vama, koja je konačna odluka, jer imamo poprično mišljenje, imamo poprično mišljenje uprave dječjih vrtića, a isto tako grada Osijeka kada je u pitanje plaćanje za čuvanje mjesta u vrtiću. Što se tiče inicijative, u listopadu 2019. smo prihvatili, ajmo reći, prijedlog za uvođenje sustava 5G mreže na području grada Osijeka. I ja osobno nemam ništa protiv toga. Mislim da je jedno to tehnološki napredak u odnosu na korištenje infrastrukture kada je u pitanju internet. Međutim, u posljednje vrijeme se javljaju određeni napuci, odnosno poprečna mišljenja da utjecaj 5G mreže itekako utječe na zdravlje. Mi smo tu odluku donijeli prije nego što je nastupila, nažalost, ova pandemija COVID-a. Pa evo, moja inicijativa, čisto da i mi vijećnici znamo, ide u tom smjeru da na sljedećoj od sjednica gradskog vijeća ili možda i tematska sjednica, da nam neko iz ministarstva dođe malo pobliže pojasniti da li ima štetan utjecaj uvođenje 5G mreže ili nema. Mislim da je u pitanju zdravlje svih nas. Hvala. Hvala vijećniku. Uvaženi vijećnik Zdravko Nalio, izvolite, neka se pripremi gospodin Kudus. Dame i gospodo, poštovani vijećnici, zamjenici gradonačelnika, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, imam jedno pitanje
koje je u sferi infrastrukture Domovinske gradske četvrti Industrijska četvrt, a tiče se tucaničkih cesta kako Vinkovačke ceste od brojeva 70A, B, C, D i E, spoj sa Dragonskom i isto tako Trebišanskom ulicom. Možete sami misliti kako to sad izgleda, ta tucanička cesta puna neki rupa, puna blata, tako da ljudi ne samo evo ovo vrijeme, nek svih ovih godina do sada negoduju. Mi smo preko vijeća pokušavali da se iste ceste uvrste u jedno redovno održavanje, a napose i da se iznađe neka mogućnost u nekom planu kapitalnih investicija da se iste i asfaltiraju. Mislim da je stvarno vrijeme da tim ljudima podarimo jedno normalno življenje koje su i zaslužili i da se više ne opetuje ovaki problem, posebice kažem, kada su vremenski uvjeti takvi, kad pada kiša, da se tamo ne može uopće proći osim u gumenim čizmama. Moram isto tako reći za Vinkovačku ulicu u tom koridoru do Dragonske ulice, da isto nemaju nogostup tamo. Mi smo pokušavali, ali nismo nikako to mogli ostvariti s obzirom na okolnosti da je bila neka zapreka. No prije 5 dana od strane Siemensa, glede iskopavanja optičkog kabla, tamo je napravljen jedan šaht na sred ceste i asfaltiran taj šaht, a nivo je podignut za 5 cm, tako da i sada taj prolaz koji je bio upitan i još upitniji, pa molim isto službe u gradskom poglavarstvu da naprave izvid i po pitanju tog izgradnje šahta glede ugradnje optičkog kabla. Hvala lijepa. Hvala vijećniku. Uvaženi vijećnik Vinko Kuduz. Sljedeća je magistra Danijela Lovoković. Hvala predsjedniče, lijepi pozdrav svima. Imam jedno pitanje i inicijativu, prvo ću sa inicijativom. Pa dakle, nakon mirovanja i ove naše samoizolacije, online sastanaka i na kraju krajeva i prelaska na digitalnu komunikaciju, svi smo jedna dočekali kakvu takvu normalizaciju odnosa unutar funkcioniranja, dakle početak rada. Kako je kolega Novokmet rekao, dakle, gradska uprava je na početku ponovo bljesnula vezano za vrtiće, kako će roditelji plaćati punu cijenu za vrtiće, do izostanka inicijative olakšavanja početka rada našim ugostiteljima. Dakle, od Latvije pa sve do Bjelovara svjedoci smo brze reakcije gradske uprave, a u isto vrijeme naš Osijek i dalje mirno spava. Dakle, kratko i jasna inicijativa koju iznosim, koje piše na kraju krajeva dugi niz dana, omogućiti ugostiteljskim objektima, manje više mislim da je to svima poznato, terase, dakle širenje terasa besplatno kako bi se poštivale mjere prevencije našeg stožera civilne zaštite i na kraju krajeva kako bi se olakšalo poslovanje naših poduzetnika, odnosno ugostitelja. Vrlo jasno, dakle, kako je tu zapravo sudar svjetova. S jedne strane imamo ugostitelje i poduzetnike koji su brzi, koji su fleksibilni u rješavanju problema, s druge strane imamo gradsku administraciju koja se u ovom trenutku i u ovom primjeru pokazala strašno sporom i tromom. Dakle, inicijativa se odnosi na gradsku upravu kojom bi se omogućilo besplatno širenje ugostiteljskih terasa. I imam pitanje, pa zanima me, hoće li se izvršno tijelo grada Osijeka po uzoru na druge grade u Republici Hrvatskoj solidarizirati na način da se smanje recimo primanja 10% i da iskoriste svoj utjecaj i kontroliranje većine u gradskom vijeću kako bi isto ta se većina povela za inicijativom koju je proveo već klub vijećnika HDZ-a, odnosno odricanja vijećničke nagrade. Također mislim da bi politička poruka bila još puno jača kada bi se za tim primjerom povukli i savjetnici gradonačelnika te članovi nadzornih odbora i upravnih vijeća. Hvala. Hvala vijećniku. Poštovana vijećnica Danijela Lovoković. Sljedeći je gospodin Drago Šerić. Poštovani kolege vijećnici, predsjedniče gradskog vijeća, pročelnici, kolege, ja ću biti malo blaža, neću spominjati koronu, krenut ću sa komunalnim problemima, jer evo u ovo doba korone svi valjda šetamo u svojim kvartovima, pa tako i ja. Primijetila sam nešto što će sigurno pozdraviti gospodin iz Parangala, ako me negdje ovdje sluša. Naime, u cijelom gradu smo svjedoci nicanja
obiteljskih kuća ili kako, mogli bi to maltene nazvati više stambenim zgradama, naime kućama sa tri stana koje se pojavljuju na lokacijama starih objekata. Na starim objektima je obično na njihovim krovovima, osim onih takozvanih štendera za električnu energiju, i javna rasvjeta. Izgradnjom nove kuće ta javna rasvjeta nestaje. Evo konkretno u Diljskoj ulici u Retvali skinula se takva javna rasvjeta sa kuće, to se zove u stvari Mala Diljska, kako je Retvalčani popularno nazivaju, između Kolodvorske i Plješivičke ulice. I moja inicijativa ide u tom smjeru da se sad evo u svjetlu ovoga što radimo novu energetski efikasnu rasvjetu, malo razmisli i tome, evo, neka se krene sa tom Diljskom ulicom, pa vjerujem da takvih ima još u gradu. Inicijativa se također odnosi na jedan komunalni problem koji se proteže od 2008. godine, od kada je prometnica u Retvali Novoj izgrađena. Naime, tamo se očito dogodilo da je po mojoj pretpostavci negdje pukla cijev i kontinuirano svake 2 do 3 godine se izlazi van i ta se rupa krpa. Doslovce krpa, nitko valjda nije otvorio da vidi što se dolje događa. Sada je to, znači, uništena 2 parkirna mjesta i prometnica, dužina tog ulegnuća je 10 metara, široko je 3 metra i duboko je dobrih metar. To je jedna stambena zona sa puno djece koja se igra vani na ulici i ja se jednostavno bojim da se nešto ružno ne dogodi. Evo, kolegi Gregoranu sam već sve prenijela, hvala vam lijepo. Hvala vama. Gospodin Drago Šerić, izvolite, neka se pripremi Karlo Šatvar. Hvala lijepo, predsjedniče, kolegice i kolege. U zadnjih mjesec dana dobivam učestalo pozive od umirovljenika, naročito umirovljenika sa malim primanjima, a isto tako, osim što dobivam ja, tako je poziva dobiva i upravni odjel za zdravstvo, socijalu, umirovljenike, a to je posljedica odluke da se krene sa naplatom poštarine za plaćanje usluga trgovačkih društava grada Osijeka i samog grada Osijeka, znači Vodovoda, Unikoma, Ukopa i grada. Kako istekao stari ugovor, nismo upoznali dovoljno na vrijeme sve korisnika, naročito umirovljenike, pa sam dobio često i pozive od poštanskih ureda kada su ljudi počeli plaćati račune, uplatnice sa malim mirovinama, da nisu mogli platiti poštarinu jer normalno umirovljenici planiraju onaj iznos koji treba platiti, s tim dođu na šalter i hoće platiti. Kako se to nije dogodilo, a nije produžen ugovor, predlažem sljedeće. Da se pod hitno pronađe dodatna naplatna mjesta za naplatu tih usluga i to na taj način da se krene pod hitno u preuređenje bivšeg poštanskog ureda u Potkodniku, da se tamo otvore 4 radna, univerzalna radna šaltera kako bi građani i na toj lokaciji mogli plaćati usluge bez plaćanja poštarine i normalno osim toga kada se otvore radna mjesta, da se radno osoblje pronađe unutar gradskog sustava, da se ne povećava novo zapošljavanje, jer bi na taj način de facto kompenzirali eventualno nove uštede koje bi dobili kada građani i umirovljenici sa malim primanjima budu plaćali to bez naknade. I samo kratko jedna inicijativa, molio bih da se razmisli unutar gradske uprave, rukovodstvo grada, da ima vrlo puno umirovljenika koji imaju mala primanja, bilo da su samci, bilo da su umirovljeničke obitelji. U tom smislu dajem inicijativu da se razmisli, kao što imaju neki drugi gradovi, da se eventualno uvede stalni mjesečni dodatak u nekom simboličnom iznosu kako bi im se pokrili povećani troškovi života, jer njihova je poruka uglavnom koja su mi slali sljedeća. Lijepo je da pomažete gospodarstvo, lijepo je da pomažete poduzetništvo, obrtništvo, a nas ste nagradili na taj način da još moramo plaćati i naknade gradskim tvrtkama i gradu. Evo, toliko, hvala lijepo. Hvala, uvaženi vijećnik i potpredsjednik vijeća Karlo Šatvar. Neka se pripremi Milan Opača. Hvala lijepo, pozdrav predsjedniče, dogradonačelnici, vijećnice i vijećnici.
Moja inicijativa je na tragu ovoga što je pričao kolega vijećnik Kuduz. Naime, ja sam još 30. travnja gradonačelniku Osijeka gospodinu Ivici Vrkiću uputio jednu inicijativu, a vezana je upravo za proširenje terasa ugostiteljskih objekata, dakle našim ugostiteljima bez naknade. Naime, nisam ni ja, da tako kažem, se izrazim kolokvijalno, izmislio toplu vodu. Dakle, vidjeli smo da je glavni grad Litve, Vilnius, dakle, dopustio da se u staroj jezgri, ali dakle, i diljem grada prošire terase ugostiteljima bez naknade kao mjera pomoći u dakle, doba ove krize vezano uz koronavirus, jer znamo kakve su epidemiološke mjere, da se između određenih stolova mora biti i razmaci i da dakle, ugostitelji neće moći raditi ekonomski isplativo ukoliko budu poštivali te mjere, a u gabaritima postojećih terasa. Nisam dobio do danas odgovor, pa evo postavljam i ovim putem to pitanje, a samo želim reći da ova mjera, za razliku od mnogih drugih, primjeri se poput opraštanja zakupa, dakle zakupcima grada, poslovnih prostora grada Osijeka, opraštanja komunalne naknade, ne uzrokuje novi trošak, dakle, za proračun grada Osijeka. Ugostitelji će dalje nastavljati plaćati zakup koliki su plaćali do sada, dakle, za te terase, a mi ćemo im samo za tu cijenu dati da se prošire onoliko koliko im je potrebno, naravno da pri tome ne ugrožavaju ni pješački promet, niti biciklistički promet. Mislim da ovo trebamo prihvatiti, već neki drugi gradovi su prihvatili, žao mi je što nismo bili prvi u Hrvatskoj, da se onama piše pozitivno, ali nikada nije kasno. Hvala lijepo. Hvala. Poštovani vijećnik Milan Opačak. Sljedeća je Marijana Kopljar. Lijep pozdrav svima, drago mi da ste svi ovdje i da ste zdravi. Imam pitanje i inicijativu. Moje pitanje se odnosi na komarce. Naime, ovih dana vidimo članke izjave da je situacija po pitanju komaraca u gradu Osijeku povoljna, dobra. Isto to smo imali i proteklih godina, gdje smo bili uvjeravani da je sve dobro. Na kraju nismo ni sami bili svjesni da smo bili pripremljeni, bar mi u Josipovcu, za koronu, tako da imamo samo izolaciju cijelo vrijeme. I što se pokazalo za nas dobro, jer nismo imali korone, pa nas zanima što ako se desi opet da imamo najezdu komaraca u prigradskim naseljima, ko će biti odgovoran, s obzirom da na svakom tom kraju ovog izjave, bilo u novinama, bilo na web stranici, piše da trebamo svi zajedno i trebamo, nije to samo na nama. Mislim da je problem i je na nama, jer mi moramo naći model kako i sa drugim općinama u okruženju grada Osijeka, pa i ako treba i njima pomoć, da bi naši građani bili zaštićeni od najezde komaraca. Što se tiče inicijative, moja inicijativa ide nastavno na vijećnika Kuduza. Naime, ovih dana vidimo u Centru za predškolski odgoj i u vrtićima, sam sam roditelj dvoje djece, više puta sam ovih dana zvao isključivo samo radi informacije da vidim kako će mi odgovoriti, može, vjerovali ili ne, imao sam 5 različitih odgovora za plaćanje vrtića, kad ih zoveš tamo, prvo me prebace na onaj broj 700, pa na 704, pa na 705. Uglavnom, ono što je zadnja informacija koliko sam je dobio, znači javite mi se početkom 6. pa ćemo vam umanjiti 200 kuna, taj sa 400 za 200, pa ćete na kraju platiti 200. Ovi dana je primjećeno da su, završit ću kratko, ovi dana je primjećeno da se građani, roditelji organiziraju i da jednostavno ovo nije dobra poruka. Znači da u ovom trenutku kad svi podnosimo žrtvu, da se građani naplaćaju ono što ne koriste. Smatramo da bi bilo dobro i predlažem inicijativu, s obzirom da su vijećnici HDZ-a već jednim dijelom odrekli se svojih naknada za COVID, da bi bilo dobro da gradska uprava predloži da se sva upravna vijeća, nadzorni odbori, znači prebace za pomoć da se plate vrtići ti 200 kuna građanima, jer smatramo da na taj način pomažemo. Mislim da do kraja godine mi ćemo naravno sudjelovati u tome, ali sami ne možemo ništa. Ali ako se kompletni upravno vijeća, nadzorni odbori uključe u to, tj. Do kraja godine, mislim da je to pozitivna priča i mislim da možemo roditeljima izići u susret. Hvala. Hvala vam. Uvažena vijećnica Marijana Kopljar, izvolite. Sljedeća je vijećnica Sanda Pašut.
Možda samo kratka obavijest, imate gore vrijeme tamo, tako da možete pratiti i da budemo korektni. Pozdravljam predsjednika gradskog vijeća, dogradonačelnike, kolegice i kolege. Moje pitanje se nadovezuje na pitanje vijećnika Novog Meta, kolege Opačka. Evo, ovdje smo danas na gradskom vijeću nakon 2 mjeseca. Mislim da je vrijeme konačno da roditelji saznaju što će se događati sa plaćanjem usluga u vrtićima. Dakle, jedna od informacija je da ukoliko se dijete pojavi prije 15.5. u vrtiću, roditelji će se naplatiti puna cijena s obzirom da je koristio uslugu vrtića. Smatram da to nije korektno i evo molim vas ako ima prostora da se ovo izmijene. Jer ako djeca kreću od 11.5. u vrtić, nije korektno da se roditelju naplati pun iznos od 640 kuna. Također, drugi dio, ukoliko dijete neće koristiti vrtić niti od 18.5. do 30.5., roditelj će biti naplaćeno pola od najniže cijene, odnosno 200 kuna. Ukoliko niti u lipnju neće koristiti vrtić, bit će naplaćena cijena od 400 kuna. Mi sad, dakle, ovdje imamo neka oprečna razmišljanja. Jučer smo čuli gospođu dogradonačelnicu da će biti iznos 200 kuna za čuvanje vrtića. Obavijest koja kruži vrtićima je da je taj iznos od 400 kuna. Evo, kažem, ovdje smo svi zajedno, nije politiziranje. Radi se o roditeljima, radi se o našim predškolcima, o osjetljivoj skupini, znamo u kakvom vremenu živimo, da jednostavno su plaće opale, da su mnogi roditelji dobili otkaze. S druge strane, ima i djece koje imaju kronične bolesti koje nisu u mogućnosti ići u vrtić. Tako da roditelj ima dupli trošak. Plaća uslugu vrtića, čuvanja i mora osigurati nekog ko će čuvati dijete. Mi, vijećnici Hrvatske demokratske zajednice, smo spremni sudjelovati u tome, odreći se svojih vijećničkih naknada, molimo sve gradske vijećnike da nas podrže i također članove upravnih vijeća i nadzornih odbora, jer naša naknada neće biti dostatna za ove potrebe. Još jedno od pitanja koje muči roditelje u svezi gradskim vrtićima, što će biti sa koristenjem godišnjeg odmora 7. 8. mjesec? Da li će roditelji dalje moći koristiti taj godišnji odmor, te im se neće naplatiti nikakav iznos 0 kuna za korištenje godišnjeg odmora, s obzirom da stoji obavez da smo sada iskoristili godišnji odmor za vrijeme ovog COVID-a? Zahvaljujem. Hvala vijećnici. Poštovana vijećnica Sanda Pašuld. Sljedeći je Željko Kovačević. Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, cijenjene kolegice i kolege, pa evo prije nego što postavim pitanje i dam inicijativu, željela bi podržati i pohvaliti prijedlog gospodina Šerića vezano za umirovljenike, jer doista u ovim mjerama koje je grad Osijek donio obuhvaćeni su i roditelji djece koji idu u vrtić navodno, o tome ćemo još raspraviti, i gospodarstvenici, a umirovljenici su izgleda ostali izostavljeni. Stoga mi kao vijećnici HDZ-a također podržavamo i podupiremo ovakvu inicijativu. Što se tiče mog pitanja, dakle, ja bi se sad također trebala nadovezati na Milanovo pitanje, na pitanje Marijane Kopljar, Vinka Kudus, za svih redom koji su postavili pitanje vezano za vrtiće. Ali da sad ne idemo ponovo u detalje ko je šta kome rekao, što se točno smatra neprofesionalnim komuniciranjem od strane uprave dječjih vrtića, mene zanima, dakle, nadzire li itko u gradu Osijeku rad uprave dječjih vrtića? Kako je moguće da se dogodi situacija da se takve neishitrene izjave daju u medije i da onda nastane ovakav medijski kaos i ko će u konačnici snositi odgovornosti za taj medijski kaos u kojem smo se mi našli? Pored toga, ako vi imate namjeru, odnosno sugerirate da se 7. i 8. mjesec naplaćuje, pa makar i u formi čuvanja mjesta, dakle, opet se postavlja pitanje odgovornosti za to što ste vi to ponudili građanima kao mjeru, odnosno roditeljima, potpore zbog ove novonastale situacije vezano za koronu. Dakle, koja je to matematika? Ako će oni 7. i 8. mjesec morat platiti, što ste vi njima onda to uštedili? Mi smo se sad doveli u situaciju da se roditelji organiziraju, potpisuju peticije, traže da im se tih 200 kuna koje ste nam namjerili navodno naplatiti za 7. i 8. mjesec da se ukine. Mislim, iluzorno je pozivati se na ovu odluku da smo mi jedini grad u Hrvatskoj koji nudi 2 besplatna mjeseca. Mi smo možda onda to bili, ako ćemo 7. i 8. mjesec naplatiti, onda više nema ničega besplatnog. Kratko, samo inicijativa,
pridružujem se prijedlogu Milana Opačka, Vinka Kuduza vezano za donošenje odluke o solidarnosti kao što smo mi vijećnici HDZ-a napravili. Molim vas, pozivam vas da donesete odluku. Dakle, svi nadzorni odbori, sva upravna vijeća i sva radna tijela koja su naplatna ureda gradonačelnika da se odreknu za sljedeći vremenski period svojih naknada i da se solidariziraju sa građanima, naročito ovima u potrebi. Hvala vam. Hvala vijećnici. Poštovani vijećnik Željko Kovačević. Sljedeći je profesor Srećko Tomas. Poštovane dame i gospodo, poštovani predsjedniče, dogradonačelnice, dogradonačelnici, poštovane kolegice i kolegove. Moje pitanje upućujem dogradonačelniku i dogradonačelnici. Znači, vrijeme je krize, znači kriznog upravljanja javnim financijama od državne razine preko regionalne, županijske, pa tako i jedinica lokalne samouprave. Danas je tema i proračun, rebalans proračuna grada Osijeka. Sve projekcije govore da će biti očito deficit kako na državnoj razini, a tako i na svim razinama koje na lokalnim razinama. Tako. Vi ste u vašim projekcijama i sami predvidjeli smanjenje prihoda na dohodak i prireza na dohodak, predvidjeli ste zapravo općenito pad prihoda. Na prihodovnoj strani povećali ste, znači povećali ste prihode DU kao pomoći, imate nešto, idete u zaduženja, je li? A na rashodovnoj strani uglavnom su stradale investicije. Znači, moje pitanje je konkretno, znači sada i u budućem ozbiljnom jednom rebalansu proračuna grada Osijeka, da li se namjerava provesti jedna ozbiljnija racionalizacija poslovanja gradske uprave, gradskih poduzeća i svih proračunskih korisnika koje bi uključivala i materijalna prava i subvencije. Evo i pridružujem se inicijativi svih mojih kolegica iz kluba vijećnika HDZ-a, evo, pozivam na sve. Kriza je doba kad moramo pokazati svi skupa solidarnost i na jednoj i simboličkoj, ali i sasvim konkretnoj mjeri pokazati da nastojimo pomoći građanima ovim teškim vremenima. Hvala lijepo. Hvala. Profesor Srećko Tomas, izvolite. Neka se pripremi Željko Bijačić. Poštovani predsjedniče, poštovani dogradonačelnici, kolegice i vijećnice i vijećnici, sve vas skupa pozdravljam. Imam jedno pitanje. Naime, dobio sam zamolbu od jedne udruge, udruga Gloria Maris. Ako netko ne zna, oni imaju izložbu Vodenog svijeta u Tvrđi i prije par godina bio sam u dva navrata na toj izložbi i smatram da ta izložba ima veliki potencijal za naš grad. I oni su pokušavali s gradom riješiti svoj status, no nisu uspjevali, ali evo, što se tiče ove pandemije, utjecala je tako da nemaju nikakvih ni posjetitelja i nikakvih primanja, pa rekli su da su prije mjesec dana uputili zamolbu gradonačelniku da im se na neki način pomogne u ovoj situaciji, ali nisu dobili nikakav odgovor. Pa evo, moje pitanje, hoće li im se na neki način pomoći i namjerava li grad ipak pokušati na neki način riješiti status te za sada udruge, ali to je zapravo kao nekakav početni muzejski postav prirodoslovnog karaktera, a rekli su da imaju čak 3 milijuna izložaka prikupljani u 50 godina i zaista to je jedan veliki potencijal. Ja mislim da bi to naš grad trebao iskoristiti. Hvala. Hvala profesoru. Poštovani vijećnik Željko Bijačić. Neka se pripremi, a on će ujedno biti posljednji, gospodin Mato Palić. Poštovani predsjedniče, dogradonačelnici, kolegice i kolege i ostali, sve skupa lijepo pozdravljam. Imam jedno pitanje i jednu inicijativu. Pošto inicijativa ide ovako, pošto je danas 8. svibnja, dan Crvenog križa, dopustite mi da čestitam današnji dan djelatnicima, volonterima i svima koji su involirani u rad Crvenog križa
jer inače i u doba mirnodopsko ratno, a pogotovo ovo sadašnje doba korone, pomažu svim sugrađanima, mislim najviše od svih. Te inicijativa ide moja prema tome da se svi članovi nadzornih odbora i upravnih vijeća, te svi ostali iz potrebe, odreknu dijela naknade ili naknada do kraja godine u korist Crvenog križa, jer mislim da oni rade najveći i najjači posao pomagajući potrebitim ljudima, starijim i nemoćnima. Što se tiče pitanja, ja bih pitao ponovo grad Osijek, a znam da vjerojatno neću dobiti odgovor sada kao što ih nisam dobivao i do sada, kada misli sprovesti odluku, odnosno odluke iz statuta grada Osijeka, koja kaže, jedan od člana, da se svi mjesni odbori i gradske četvrte trebaju jednako razvijati, odnosno da svi građani unutar tih okvira imaju pravo na druženje, rad, suživot i ostale stvari unutar samih mjesnih odbora i gradskih četvrti. Mjesni odbor Brijest i dan danas nema svoj dom, mještani, djeca, umirovljenici i svi ostali nemaju mogućnost gdje da se druže, gdje da iznesu svoje probleme, gdje da se provesele, nažalost gdje da održe karmine ili eto možda svatove. Zadnji odgovor grada Osijeka mjesnom odboru Brijest bio je da ove godine nije u proračunu, odnosno u financijama, da nije u proračunu za 2021. ni 2022. Iduće godine su izbori, pa se živo nadam da ova vladajuća struktura neće biti tada poslije 5. mjeseca, pa onda valjda će biti 2022. mjesni odbor Brijest u izgradnji. Hvala. Hvala vama. Molim sad dr. Mato Palić, izvolite. Uvaženi predsjedniče gradskog vijeća, zamjenice gradonačelnika, zamjeniče gradonačelnika, vijećnici i svi ostali koji ste nazočni ovdje, ja moram priznati da sam malo zbunjen. Zašto sam zbunjen? Nije mi jasno iz kojeg razloga na ulazu ovdje smo mi dezinfekcijskim sredstvom čistili i dezinficirali ruke, doveli rukavice i maske i onda neko nosi samo masku, neko samo rukavice, neko nosi masku na vratu, jedino nisam primijetio da neko ima jednu rukavicu na jednoj ruci. Jel trebamo nositi maske i rukavice ili ne trebamo? Da li je dovoljna socijalna distanca ili nije? Ja bih volio da neko ko zna odgovor na to pitanje, obzirom da se ova sjednica gradskog vijeća održava na vrlo sličan način kao što se inače održavaju, ali sa tim nekim mjerama predostrožnosti, da nam da nekakvu zdravu uputu. A onda valjda je individualno na svakom od nas da se u skladu s tom uputom ponaša ili ne ponaša. Pa da znamo, jel možemo samo na jednoj ruci nositi rukavicu ili moramo na oba dvije. Da li masku moramo nositi preko nosa ili dovoljno samo preko usta. Evo, nadam se da neću ostati zbunjen. Ko će mi dati odgovor, hvala mu kogo da to je. Hvala vijećniku. Kreću odgovori. Prvi će zamjenik gradonačelnika, gospodin Piližota, izvolite. Evo, dobar dan svima, sve vas srdačno još jednom pozdravljam. S obzirom da je prvo pitanje, odnosno nezadovoljstvom odgovora, bilo na vijećnika Vedrana Novokmeta, pitanje je bilo postavljeno na 24. sjednici gradskog vijeća. S obzirom da na to ne trebamo davati u ovom trenutku odgovor, moje pitanje je da li vijećnik hoće da nadležna pročelnica ukratko elaborira već sada ono što je postavio i što mu je nejasno. Može. Lijepi pozdrav svima. Naime, kao što sam napisala u tom odgovoru, zaista je jako teško predvidjeti od trenutka
pripreme projekta, do njegove realizacije nekad prođe ne samo godine ili dvije, nego i po 5 godina. Tako da u tom trenutku kod pisanja indikatora stvarno mi smo otprilike po broju parcela predvidjeli broj tvrtki, sukladno tome i broj zaposlenih. I kao što sam rekla, neke tvrtke su se poslije predomislile, kupile veći broj parcela, što nije automatski mislile da će njihove tvrtke biti veće, da će zapošljavati više. A s druge strane, neke tvrtke koje su rekle da će imati 50 zaposlenih su u startu imale 75, ovdje mislim na našu prvog stanara u zoni Inspekto. Upit SAFA se odnosio na period do kraja 2019. godine, kada smo imali 8 stanara, odnosno korisnika ugovora, trenutnih je 14. Znači, mi svakako očekujemo u nekom trenutku da ćemo imati i više zaposlenih u zoni. Da li će biti broj muškaraca i žena, kako se to u projektima zahtjeva, mislim da će to biti u nekom trenutku i relevantno. A što se tiče korekcije, moram reći da u ovom trenutku grad provodi, ja mislim neki dan sam probala zbroj, preko 33 miliona vrijednosti projekata sufinanciranih iz fondova Europske unije i ja bar ne znam da smo ikada platili korekciju. Ja još jednom napominjem da ovaj projekt je financiran 100% sredstvima Europske unije i da nije bilo neobično. Vi morate znati da smo ovu korekciju dobili ne od SAFA, nego od ARPE koja je i iznad SAFA i koja različito tumači nešto što pozitivno za nas tumače i SAFO i Ministarstvo regionalnog razvoja. Tako da ja za korekciju ne mogu garantirati, ali obzirom da ćemo mi u jednom trenutku imati i bolje indikatore nego što smo predvidjeli, za to će proći još neko vrijeme, ali tvrtke još grade, mislim da nećemo imati taj problem. Evo, zaista se nadam. Evo sad imamo s današnje sjednice isto pitanje uveženog vijećnika Vedrana Novokmeta. Pitanje je bilo upućeno prema trenutnoj problematici i raspravi oko cijene dječjih vrtića, inicijativa oko 5G mreže. Pa evo, ja ću zamoliti zamjenicu da onda na oba dva pitanja, a možda je moj prijedlog, s obzirom da je nekoliko vijećnika imalo za vrtiće, da to onda odgovor, ako se u različitim stvarima ticalo, da se obuhvati jednim odgovorom. Poštovani, dobar vam dan. Jako puno upita, jako tema koja je zauzela jako puno rasprava, jako puno medijskog prostora zadnjih dana je tema koja je svima nama, pogotovo roditeljima, iznimno važna, a riječ je o našoj djeci i o njihovoj sigurnosti, njihovom zdravlju, ali i o mogućnosti boravka djece u našim dječjim vrtićima. Sročit ću odgovore sve, ukoliko nešto propustim, naravno tu sam ponoviti ili dopuniti moj odgovor. Dječjim vrtićima Osijek upravlja ravnateljica dječjeg vrtića Osijek i upravno vijeće. Na pitanja zašto je došlo do ove zbunjenosti, nažalost do zbunjenosti kod roditelja, do pisanja peticije, do straha kako će sve izgledati, ja nažalost, uistinu nažalost, i ovdje moram ponoviti, ponovit ću da se ograđujem od neprofesionalne komunikacije koja je učinjena od strane dječjeg vrtića Osijek u komunikaciji sa roditeljima, gdje su prije nego što je grad Osijek donio odluku kako će izgledati rad i uvjeti u dječjim vrtićima Osijek nakon 15. svibnja. Dječji vrtić Osijek na svoju inicijativu, uprava dječjeg vrtića Osijek na svoju inicijativu krenula u komunikaciju s roditeljima. Dakle, ograđujem se od tog dijela i uistinu mi je žao što je do toga došlo. Na snazi je još uvijek odluka grada Osijeka, odnosno odluka gradonačelnika da će se od 15. ožujka do 15. svibnja, na snazi je odluka da će se u ova dva mjeseca primjenjivati odredba, mogućnost koju smo
prošle godine i donijeli i predvidjeli korištenja 2 mjeseca godišnjeg, besplatnog godišnjeg odmora ukoliko ne dovodite dijete u dječji vrtić. Puno kritika je od strane oporbe ovih dana bilo upravo na ta 2 mjeseca. Je li to polovica ožujka, travanj, polovica svibnja, odnosno zašto to nije i dalje srpanj i kolovoz? Ja ću samo podsjetiti sve one koji su kritizirali tu odluku, podsjetiti na zadnju sjednicu gradskog vijeća kada su uvažene vijećnice i vijećnici Hrvatske demokratske zajednice kao i svi ostali, na tome vam uistinu hvala, sa 37 glasova za. Dakle, jednoglasno, bez jednog pitanja, bez jedne sugestije, bez jednog komentara, prihvatili odluku kojom mijenjamo mjesece, koje dajemo roditeljima kao mogućnost korištenja modela godišnjeg odmora besplatno ukoliko ne dovodite dijete u vrtić. Uistinu ne znam što se dogodilo i zašto ste promijenili mišljenje koje ste imali prije mjesec dana. Kada je riječ o daljem radu u dječjem vrtiću, odluku smo donijeli, odluku smo jučer priopćili i odluku smo usmjerili, dakle, svi koji su bili zainteresirani, koji su pratili priopćenja grada Osijeka, trebali bi znati da je odluka jučer donešena, a ona je sljedeća. U periodu od 15. svibnja, dakle kad istječe odluka gradonačelnika koja je donešena na prošloj sjednici gradskog vijeća o modelu u ova 2 mjeseca, nakon 15. svibnja roditelj koji dovodi dijete u vrtić plaćat će redovitu cijenu usluge ovisno o programu koje dijete koristi. Roditelj koji odluči ne dovoditi dijete u naše podcentre dječjeg vrtića ima obvezu plaćati naknadu u iznosu 200 kuna za, kako nam je svima poznato, čuvanje mjesta. Dakle, to je ono termin kojim komuniciramo, iako je on pravno, naravno, nešto drugačiji. Dakle, čuvanje mjesta da dijete u onom trenutku kada roditelj odluči ponovno poslati dijete u dječji vrtić osigura da njegovo dijete ide u isti objekt, isti podcentar dječjeg vrtića Osijek, da ide u istu grupu, istu skupinu sa istim prijateljicama i prijateljima, da je u grupi sa istom odgojiteljicom s kojoj je bilo i do sada, kako bi dijete, dakle, sa što manje stresa se ponovno vratilo u vrtić. Dakle, ta opcija na temelju odluke koju smo donijeli je 200 kuna mjesečno ukoliko se roditelj odluči za opciju čuvanja mjesta. U isto vrijeme, naravno, ako roditelji ne žele ni prvu mogućnost, ni drugu mogućnost, uvijek imaju opciju ispisati dijete iz dječjeg vrtića Osijek, a kada se ponovno stvori potreba, upisati dijete u dječji vrtić. Svjesni okolnosti u kojima se nalazimo, svjesni preporuka nacionalnog stožera. Preporuka, i meni je uistinu žao što moram to reći, voljela bi da su neke preporuke koje su uistinu zbunjujuće i otegotne, uistinu teške za provesti, da ih je nacionalni stožer ili neko drugo mjerodavno tijelo donijelo u formi odluke. Pa stoga i naše postupanje grada Osijeka kada pozivamo roditelje da dovedu dijete u dječji vrtić, preporuka nema obvezujuću snagu. Grad Osijek i dječji vrtić Osijek stvorili su sve preduvjete i u ovom periodu do sada, pridržavajući se svih epidemioloških mjera koje su bile nužne za siguran boravak djece u dječjem vrtiću. Stoga i s ove govornice pozivam roditelje koji imaju potrebu i u narednom periodu dovoditi dijete u vrtić da mogu biti sigurni kada je riječ o zdravlju njihove djece koja će boraviti u dječjem vrtiću, jer ćemo se i nadalje pridržavati svih epidemioloških mjera. Također,
preporuka nacionalnog stožera da dječji vrtići kreću sa radom 11. svibnja. Uistinu za nas u gradu Osijeku nije ništa novo, ništa se ne mijenja, jer gradski vrtići Osijek cijelo ovo vrijeme nisu ni prestajali raditi i gradski vrtići Osijek cijelo ovo vrijeme rade. Želeći se prilagoditi roditeljima, izaći u susret, olakšati im njihovu odluku da i u ljetnim mjesecima dovode svoju djecu u podcentre dječjeg vrtića, također smo donijeli odluku da će od ovog, dakle da će ovo ljeto, naredne mjesece, svi objekti, svi podcentri dječjeg vrtića raditi u punom opsegu, kako bi uistinu bili uslugu pružili na nivou koja je u ovom trenutku potrebna. Na koncu se želim zahvaliti roditeljima na razumijevanju. Želim ih i zahvaliti na razumijevanju i zahvaliti na solidarnosti, jer velika većina roditelja koja nije glasna su solidarni i razumiju da u situacijama kao što je ova, kao što je pandemija uzrokovana koronavirusom i sve situacije koje nisu uobičajene, a koje su nas zadesile, teško je donijeti idealno rješenje. Rješenje koje će zadovoljiti apsolutno svaku osjećanku i osjećanina. Međutim, u ovoj situaciji meni je drago da je većina roditelja prepoznala da prepoznala što znači u ovom trenutku, u ovim situacijama, da je iznimno važno donositi odluke i imati hrabrosti donositi odluke. I uistinu im hvala na tome. Također, s ove pozornice se želim zahvaliti svim odgojiteljicama i zaposlenicima dječjeg vrtića Osijek koji su cijelo ovo vrijeme do sada radili, koji će raditi i u buduće, i zahvaliti im se na razumijevanju. I na koncu, prije nego što prijeđem naravno na temu 5G mreže u gradu Osijeku, gospodine poštovani vijećniče Opačak, mislim da ste vi to rekli, mi sami ne možemo ništa, misleći na HDZ. Ja se ne slažem s vama. Ja mislim da vi sami kao HDZ možete jako puno. I opet ću ponoviti ono što sam do sad već na par sjednica ponavljala. Vi ste najjača, najsnažnija organizacija Hrvatske demokratske zajednice u Osječko-baranjskoj županiji. Meni je žao što ne prepoznajete napore i trud koje je grad Osijek do sada uložio. Oni su u financijskom smislu oko 20 milijuna kuna koje smo pronašli u proračunu kako bi usmjerili na pomoć fizičkim i pravnim osobama u ovoj situaciji. Žao mi je što to ne prepoznajete, no u isto vrijeme žao mi je što ne koristite svoju moć kao najjače organizacije HDZ u Osječko-baranjskoj županiji i koja ima i većinu u županijskoj skupštini i krenete predlagati mjere koje će donijeti županija, jer svi mi smo stanovnici i stanovnice, građani i građanke i naše Osječko-baranjske županije. Pa evo, ja vas molim da pokrenete i na tu stranu sa prijedlozima, kritikama ka donošenju mjera koji će svima nama, roditeljima, umirovljenicima, svima nama olakšati život u ovim danima. Hvala vam na strpljenju i na ovoj temi i na ovim pitanjima. Kada je riječ o 5G mreži, slažem se, ovo je iznimno važna tema u koju trebaju svi biti uključeni. Kako stručnjaci, tako i obični građani koji imaju jako puno upitnika i nepoznanica kada na temu 5G mreže. U drugoj polovici mjeseca ožujka planirali smo, već smo dogovorili i prostor i govornike za okrugli stol na ovu temu. Na tom okruglom stolu trebali su nazočiti i sudjelovati u njemu predstavnici i Ministarstva zdravstva i Ministarstva prometa i veza i predstavnici HAKOM-a, predstavnici udruge potrošača kao i nezavisni stručnjaci. Na taj okrugli stol pozivi su već bili spremni,
poziv je trebao biti upućen i svim gradskim vijećnicima i vijećnicima, no nažalost riječ govorimo o drugoj polovici mjeseca ožujka kada smo taj okrugli stol morali odgoditi zbog pandemije koronavirusom. A razgovor ili tematska sjednica posebno, dakle, na temu 5G mreže, već smo ju imali kada smo imali predstavnike HAKOM-a, no naravno ukoliko smatrate da ima potrebe za ponovnim objašnjenjima i odgovorima od strane i ministarstava i svih drugih uključeni, prvom prilikom kada nam mjere dopuste, svakako vas pozivam da se priključite na okrugli stol koji ćemo organizirati. Slažem se, iznimno važna tema gdje niko ne smije imati upitnike, odnosno ne dobiti odgovore na sve one sumnje i nepoznanice kojih još uvijek ima. Hvala vam. Htjela sam zamoliti samo i ravnateljicu dječjeg vrtića, gospođu Štambuk, samo da nam da odgovor što se dogodilo u komunikaciji sa roditeljima. Drugo pitanje uvaženog vijećnika Zdravka Nalija. Pitanje je bilo vezano za stanje tucaničkih cesta u industrijskoj četvrti, drugo vezano za šaht, pa evo ja bih samo kratko molio pročelnicu Ljenu Belajđić i pročelnika Gregorana da po ova dva pitanja daju samo kratke odgovore. Pa evo, ja ću pokušati što jasnije objasniti situaciju konkretno za Trebišćansku ulicu. Sjećate se da smo o toj ulici često pričali i da je problem njenog definitivnog rješavanja urbanizacije tog dijela bio propisan, odnosno predviđen realizacijom detaljnog plana uređenja industrijske četvrti zapad, dalje urbanizacijom koja je trebala uslijediti. Na, mislim, zadnjoj realnoj sjednici negdje početkom godine, kada smo donosili odluku o stavljanju izvan snage tog detaljnog plana, također sam dala jedno obrazloženje, a u međuvremenu iza toga uslijedila i javni uvid u izmjene treće izmjene prostornog plana Osječko-baranjske županije. Ne sjećam se, gospodin Alio, da sam vas tamo vidjela. Znam da je bilo kolega koji su i ovdje, kolegica Danijela Vječnica će me možda podsjetiti, mislim da je bio kraj veljače. Dakle, tada je bila prezentirana ta treća izmjena prostornog plana kojima su se zapravo dva velika područja grada Osijeka uređena generalnim urbanističkim planom počela rješavati sukladno pozitivnim propisima Republike Hrvatske, koji kažu da ukoliko su određena područja od posebnog regionalnog značaja, onda se odredbama prostornog plana županijske razine može propisati uređenje tih područja na način detaljno propisan planovima niže razine, GUP-om ili urbanističkim planom uređenja. To praktično znači da se trećim izmjenama prostornog plana Osječko-baranjske županije područje industrijske četvrti zapad planira za izgradnju novog kliničkog bolničkog centra Osijek, što je svakako projekt od regionalnog značaja, a druga takva površina je poslovna zona Jug. To je područje namijenjeno izgradnji gospodarskog centra koji zajednički realiziraju također Osječko-baranjska županija i grad Osijek. Grad Osijek je sudjelovao na tom javnom uvidu, dali smo i primjedbe u pisanom obliku u tijeku. Zapisnik primjedbe i odgovori na primjedbe inicijative ne samo grada Osijeka nego svih ostalih dionika javnog uvida su javno dostupni na web stranicama Osječko-baranjske županije, a konkretno u dijelu onoga što se odnosi na Trebišćansku ulicu inicijativa grada se svodila da se izmjene, odnosno drugačije postave granice obuhvata
izmjena prostornog plana županije na način da se i dalje omogući imovinsko-pravno rješavanje područja Trebišćanske ulice, što je nužni preduvjet, dakle, za realizaciju prometne infrastrukture. Vjerojatno niste zadovoljni ovim odgovorom, jer on praktički znači produljenje, ali uvažite činjenicu da ovim izmjenama prostornog plana Osječko-baranjske županije, kojim on, dakle, preskače planove niže razine i direktno se primjenjuje u praksi, zapravo cijelo područje industrijske četvrti Zapad dobiva novu dimenziju, vjerojatno s tim i novu, ne samo prometnu, nego i svaku drugu infrastrukturu, što je svakako za građane tog dijela izuzetno dobra vijest. Što se tiče šahtova i ovakvih situacija koje se događaju kada netko na javnoj površini, netko treći, izvodi radove, onda je to u nadležnosti osoba koje provode, znači, ili tehnički pregled ili građevinsku inspekciju. Koliko je riječ o nekom održavanju, onda je tu kolega Gregoran. Zahvaljujem. Hvala lijepo. Ma da, obići ćemo cijelu situaciju, ćemo truditi sa tim šahtom. Samo da razjasnimo, to je ulica paralelna sa Mirnom, jel? Od Vinkovačke do Dragonske. Ok, taj Tucanički kolnik, tako, ok, pojačit ćemo, kažem, održavanje, obhodit ćemo turišta sa šahtom, tako da dobit ćete odgovor. Evo, treće pitanje uvaženog vijećnika Vinka Kuduza. Prvo je bila inicijativa i onda pitanje. Pitanje ću probati, ako se slažete, spojiti sa pitanjem gospodina Kovačevića, jer se odnosi na dio troškova, pa da ne idemo ovoga dva put pojedinačno. A što se tiče pitanja inicijative za Latvija i Bjelovar, evo, ja moram prvo izraziti zadovoljstvo i evo zahvaliti vam na pitanju. A sad ću obrazložiti zašto. U uvodu je rečeno da je, nažalost, se Osječka gradska uprava pokazala opet najtromija. Ja ću to okrenuti na opačke i reći ne najtromija, nego najodgovornija. Znači, mi smo puno prije modela Latvije počeli razmišljati o tome. Na koji način? S jedne strane, gradski stožer je dužan i onaj najniži oblik, odnosno šljakeri na terenu, su gradski i općinski stožeri, koji samo provode sve mjere i sve one aktivnosti na temelju odluka nacionalnog stožera. Znači, zatvaranjem ugostiteljskih objekata i svim onim, mi smo već vidjeli u kojem to smjeru ide, ali naravno da smo čekali da vidimo kad će doći do pokretanja tih aktivnosti i koji će biti uvjeti. S druge strane, u nijednom pitanju vezano kogoda je od vijećnika postavio, nisam vidio neko argumentirano objašnjenje. Da li je neko ušao u temu i postavio pitanje i analizirao koji je zakonodavni okvir u Litvi? Koje ovlasti imaju njihove jedinice lokalne samouprave? Na koji oni način to realiziraju? Ne, Litva je to napravila, Hrvatska i Litva su isti po svim zakonodavnim okvirima i to se može realizirati. Znači, s tim se apsolutno ne slažem. Prije tjedan dana, ne tjedan dana, možda prije 2-3 dana, još uvijek smo slušali ovako. Odvjetnici će, ugostitelji će moći raditi na terasama na način da će stolovi morati biti razmaknuti 3-5 metara, da će za jednim stolom moći maksimalno sjediti dvije osobe, da unutarnji dijelovi neće raditi, da neće biti dostupni sanitarni čvorovi za one koji su u ugostiteljskim objektima, da će radno vrijeme biti do 8 sati, da će morati biti jedna osoba koja smije posluživati, druga osoba koja smije naplaćivati uslugu. I to je stvorilo samo do jednog zaključka, da vrlo vjerojatno uz te uvjete velika većina ugostitelja apsolutno ne bi mogli poslovati, nego bi donijeli zaključak da prije poslovanja moraju napraviti jedno veliko ulaganje, ajmo reći, kao da adaptiraju svoj ugostiteljski objekat da bi uopće mogli krenuti sa radom. Jučer su konkretno objavljene ne odluka, nego smjernice Nacionalnog stožera, odnosno Zavoda za javno zdravstvo, nakon pregovora i sa ugostiteljima, u kojem su definirane okvirne smjernice koje su, ja bih rekao, 180 stupnjeva drugačije nego one što je bilo prije nekoliko dana. A to je da će se ugostiteljima omogućiti da mogu raditi unutra, znači bit će dostupni sanitarni čvorovi, ne moraju biti dvije osobe za naplaćivanje, za stolom će moći sjediti više od dvoje ljudi, razmak između stolova, odnosno do druge osobe za stolom će biti 1,5 metra, radno vrijeme neće biti do 20 sati, nego će biti do 23 sata, što je značajno promijenilo sve ono što utječe na buduće poslovanje samih ugostitelja u ovom trenutku. Tako da oni od jučer
počinju razmišljati što sve moraju napraviti i koje su njihove potrebe da oni počnu sa radom. Jer u razgovoru sa ugostiteljima, otprilike 80% ugostitelja ostvaruje promet, odnosno najveći dio prometa, upravo u razdoblju od 20 sati do 23 sata ili do koliko su prije radili. Tako da se to nije promijenilo, postoji pitanje uopće koliko njih bi moglo raditi, pa da im je terasa i tri puta proširena. No, sad dolazimo do onog glavnog problema koji isto tako niko nije ovdje izanalizirao i rečeno, ja ću sad to napomenuti. Grad Osijek, tražili ste da uz njihov zakup javne površine za redovni površinu terase se da besplatno onaj dodatna površina za terasu koja će im biti potrebna da povećaju ili imaju barem isti broj kapacitet stolova kako su imali prije. Sad će to moći izračunati pa će doći do toga. I grad Osijek apsolutno nakon jučerašnje objave, i to smo mi komunicirali već davno u gradu i pripremamo, i to je nešto na što smo pazili i gledali, uopće to nije problem. Znači, mi od toga ni prije nismo ostvarivali prihod, tako da nam nećemo imati neki gubitak, no ja ću samo upozoriti, svi oni poduzetnici koji dostave gradu Osijeku zahtjev, koji imaju mogućnost prostornog širenja, jer imate lokal u ulici koji s jedne i s druge strane ima privatnu kuću, znači on prvo mora dobiti suglasnost susjeda da može postaviti terasu. Nakon toga svaki ugostitelj odlazi u nadležni županijski ured za gospodarstvo u županiji, na temelju kojega svojim zahtjevom on dobija rješenje o minimalnim tehničkim uvjetima. Sa minimalnim tehničkim uvjetima on dolazi u grad Osijek i na temelju toga mi mu izdajemo rješenje. Znači, svi oni koji to zadovolje i ocjene da im sad treba 30% više terase, da imaju mogućnost prostornog širenja, da dobiju te minimalne tehničke uvjete, vrlo brzo kad zapremo u gradu Osijeku dodijelit ćemo površinu i ta površina će za njih biti besplatna dok god traju ovi epidemiološki, odnosno protuepidemiološke mjere za rad ugostitelja. No evo, ja bih ovdje apelirao i na zakonodavce da probaju u što kraćem roku ubrzati i smanjiti taj administrativni posao i preko što radi i nadležni županijski odjel, kako bi naši poduzetnici koji od jučer imaju neke uvjete, još odluka nije donesena, da izračunaju koje im površine trebaju, da što prije ishoduju te preduvjete, da dođu u grad Osijek i nakon toga će dobiti za svo vrijeme dok traju, kažem, te mjere, besplatno korištenje dodatne terase. Vratit ću se onda na odgovor kad budem, drugo pitanje. Uvažena vijećnica Danijela Lovoković, vezano za, uvjetno rečeno pod navodnicima, nestajanje javne rasvjete, odnosno visilica. Da, upućen sam u taj problem, ja sam postavio jednu od ulica u Osijeku, je ulica Frana Krsta Frankopana, gdje je bilo dosta izgradnje novih urbanih vila. Nakon njihovog završetka više nema tog kabla koji je išao s jedne kuće na drugu i na kojoj je bila visilica. Moje prvo pitanje je bilo što piše u građevinskom dozvoli, odnosno izdavanju investitoru mogućnosti da izvodi neke radove na kući, da ili samo sanira krov ili da poveća katnost. I u tim ugovorima stoji da investitor apsolutno više nije dužan omogućiti na svojoj kući, odnosno na svojoj imovini, da se ponovo ta rasvjeta vrati. Znači, ono što mi možemo i što ćemo sigurno napraviti kroz ESCO model javne rasvjete, jer se tu radi o postojećoj rasvjeti, gdje god postoje još te visilice i gdje nisu maknute, da stavimo nova, učinkovitija LED rasvjetna tijela. Tamo gdje se dešava da u nekim ulicama je uistinu postao mračno, jer toga više nema, a zakonske obveze nemaju, mi možemo ići samo na jednu stvar i o tome razmišljamo, a to je da napravi se plan izgradnje nove javne rasvjete na tim područjima, jer ESCO model obuhvaća samo zamjenu postojeće javne rasvjete. U svakom slučaju, pitanje je na mjestu, za problem znamo i nastojat ćemo naći u budućnosti za rješavanje tih problema, odnosno osigurati sredstva za izgradnju nove javne rasvjete. Što se tiče drugog pitanja vezano za ovaj komunalni dio i vezano za problem oko rupe i te površine, molim tu isto pročelnika Gregora na samo kratko da se očituje na to.
Ma i sam sam živio jedno vrijeme u Retvali Novoj i to je od same izgradnje naselja problem. Dakle, da li je to problem oborinske odvodnje ili nekog drugog dijela odvodnje, moramo zajedno sa vodovodom utvrditi o čemu se radi. Dakle, da, to se svakih nekoliko godina sanira i nakon nekog vremena se ponovno ulegne. Očigledno nije dobro napravljeno, pa eto, prihvaćamo i utvrdit ćemo što je. Sljedeće pitanje uvaženog vijećnika gospodina Drage Šerića vezano za centralnu blagajnu. Ja ću samo kratko reći da je tu došlo u istinu do nepravodobnog puštanja informacija prema javnosti. Jedan od razloga je bio i ova situacija koju smo se nenadano zatekli, s obzirom da je jasno bilo definirano do kad će ugovor trajati u ovoj godini samo prvih par mjeseci, i to je još potpisano dogovorom sve krajem prošle godine. No, ja bih tu htio naglasiti da je grad u proteklih od 2014. čini mi se do sad otprilike za taj iznos isplatio otprilike 20 milijuna kuna. 20 milijuna kuna. I ponovit ću još jednu stvar, to nije samo vrijedilo za umirovljenike grada Osijeka, nego je vrijedilo za sve naše sugrađane koji žele plaćati na pošti. Svo to vrijeme, grad Osijek u svim tim trgovačkim društvima ima ljude koji su plaćeni, koji su zaposleni, ima blagajne i tamo se mogu plaćati navedene računi bez naknade. Znači, mi smo osigurali 20 milijuna kuna na neki način na komfor, na naš vlastiti komfor da imamo. Paralelno za sve to vrijeme, niti Hrvatska pošta kao državna tvrtka koja ima najskuplje provizije, a niti državne tvrtke koje imaju uslugu kao što je električna energija, toplinarstvo, pretplata i to, apsolutno nikad o tom problemu nisu vodili niti najmanje briga. Niti se iko od sugrađana žalio. Znači, državne tvrtke, možeš platiti proviziju punu, imaju svoja naplatna mjesta, neki od njih gdje možeš platiti možda bez naknade, da će se ufinancirati, neće. Mi dan danas, kogod ugovori izravno terećenje, za sve naše sugrađane, pa tako i za umirovljenike, taj iznos troška i dalje nastavlja plaćati grad. Znači, ne mora se uopće odlaziti na prodajna mjesta negdje, nego će biti podmiren od strane grada taj trošak i biti će plaćeni računi. U ovoj situaciji koja nas je trenutno snašla, i tu ću se zahvaliti, to je bio prijedlog gradskog stožera prema našem gradskom društvu Crvenog križa, koji je, ja ću reći, u ovoj situaciji do sada, ali općenito svih godina, sad se samo to pokazalo, izašlo na vidjelo, odradio jedan lavovski posao, gdje su prihvatili našu inicijativu, iako je to spadalo u jedan, ja bih rekao, rizičan pothvat, osigurali smo na brzinu i da u ime svih umirovljenika, odnosno svih osoba koje nemaju nikoga od obitelji, da djelatnici Crvenog križa sve režije idu platiti u njihovo ime i da ih vrate na kućni prag. No, ja se slažem, s obzirom da je naš prostor prazan, da smo već počeli sa nekim radovima i hitno ćemo nastaviti dalje sa tim preuređenjem, da oformimo još jednu dodatnu blagajnu na kojoj će moći platiti se sve gradske režije. S tim projektom idemo, prihvaćamo. Ali sam samo htio elaborirati kakva je cijela situacija. Znači, ljudi nisu bili ostavljeni na cjedilu. Samo ću reći, Hrvatska pošta naplaćuje 5 kuna, dok ne znam, MTL i Petrol naplaćuju 1,5 ili 2 kune. Moje samo pitanje je da li onda nešto neštima u poslovanju tvrtki, jer radi se o 200-300% većoj naknadi, 1,5 ili 5, nije razlika, je 3,5, ali vidim da je svaka kuna bitna i bitna je, ali prema tome, onda bi i neki drugi koji naplaćaju te provizije mogli pronaći neku varijantu i pomoći ne samo građanima i našim sugrađanima, nego općenito svim umirovljenicima u Republici Hrvatskoj. Drugo je vaša inicijativa vezano za dodatak stalnim mjesečnim umirovljenicima. To ćemo primiti na znanje, napravit ćemo detaljne analize, u konačnici predložiti gradonačelniku i donijeti u nekom narednom vremenu, ovisno o mogućnostima grada i gradskog proračuna, odluku o tome. Pitanje broj 6, Karlo Šatvar, to sam onda s ovim odgovorio. Sedmo pitanje komarci,
Pitanje je uvaženog vijećnika Milana Opačka. Tko će biti odgovor? Da mi moramo naći način i pomoći općinama, ukratko sad govorim, pretpostavljam mi, znači grad Osijek. Ja ću ponovo ponoviti da smo mi od početka ove godine sve aktivnosti vezane uz monitoring, preporuke, tretiranje, počeli na stranicama upravnog odjela za socijalu sve izvještaje jasno davati i objavljivati na vrijeme, te smo paralelno imali i priopćenja i presice ispred gradske uprave, upravo zato da se vide sve one situacije na kojima radimo, koje aktivnosti provodimo i za grad Osijek nemate uopće potrebe brinuti. Znači, mi ćemo platiti, kao i svih ovih godina, monitoring, preporuke i sve preporuke ćemo izvršiti. Ove godine, evo, imamo ugovoren i aviotretman, naravno za površine koje obuhvaćaju administrativni dio grada Osijeka, tako da ćemo i to učiniti i ponavljam, mi ćemo osigurati sredstava koliko god da je potrebno da osiguramo i zaštitimo područje grada Osijeka. Što se tiče da mi kao grad Osijek, kao jedinica lokalne samouprave moramo biti ti koji ćemo davati drugima ili okupljati njih, s tim se apsolutno ne slažem. Reći ću zašto. Dakle, nama pravo ili da napravimo referendum prema građanima koji će reći da li je grad Osijek spreman izdvojiti 15 milijuna kuna zato što općine kao jedinice lokalne samouprave koje imaju jednake obveze prema zakonu i gdje se vječno traje sukobljavanje oko toga da li ima općina dovoljno ili previše ili je to optimalan broj. Kad se kaže da ima previše, onda kažu ne, imaju dovoljno sredstava, mogu funkcionirati. Kad dođemo do ovog pitanja, ne možemo. Prošle godine se sjećate da se govorilo i o osnivanje ustanove županijske vezano za to, a ja se nadam da bi i vi ovdje kao vijećnici trebali uložiti vremena i napora zajednički s nama da izvršimo pritisak, a isto tako preko županijske skupštine, da dođemo do informacija koje su to općine i jedinice lokalne samouprave, koje ni nakon obećanja, a isto tako i župan je jasno dao do znanja da od njih očekuje da se drže zakona i da osiguraju sredstva u svom proračunu i da krenu sa tretiranjem. Na prošlom sjednicama županijske nismo imali konkretne podatke koje je to sve učinio do sada, ali evo nadam se da ćemo u vrlo kratkom roku dobiti konačno popis svih tih općina što provode, da li to rade i da li će raditi tretiranja. Ono što je dobro za sada u ovoj godini u Osijeku, a to je da nije bilo puno snijega, nije bilo puno kiša, vodostaj Drave je i dalje nizak, znači nismo imali čak niti larvicidno tretiranje u ovom dijelu godine nakon obilaska i monitoringa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, tako da smo izbjegli prvi val odraslih ličinki u petom mjesecu. Ono što sad čekamo, naravno, drugi val, ali evo, nadamo se da će ova godina biti puno povoljnija po tom pitanju nego prethodna. Što se tiče druge inicijative vrtići, tu je zamjenica odgovorila. Također i osmo pitanje uvažene vijećnice Marijane Kopter je isto bilo vezano za vrtiće. Deveto, uvažena vijećnica Sanda Pašuld, prvo je isto pitanje bilo vezano za vrtiće, a drugo je bilo solidarnost da se svi odreknu vijećničkih naknada, neki su to već učinili. Ja bih tu samo rekao jednu stvar, to je dobrovoljno, znači to je inicijativa koju vi možete postaviti, no međutim ja ću reći, molim? Da, ali da, kao inicijativa da pokažu solidarnost i da se samo inicijativno... Ne. Aha. Vijećničke naknade, to je individualna stvar. Dobro. Govorimo o ovome o čemu grad može i treba donijeti odluku. Dobro, onda ću na to isto uvezati sve zajedno, da. Tu još ima neko pitanje, samo da pogledam. Imao je gospodin Željko Biočić, on je imao korist, da. Evo ovako ćemo to reći, znači to ćemo pitanje, odnosno postaviti i gradonačelniku s obzirom da se radi o njegovim radnim tijelima, o njegovim savjetnicima i svemu, pa ćete na to dobiti pisan odgovor s obzirom da on može o tome donijeti konačnici i odluku. Uvaženi vijećnik Željko Kovačević, pitanje, rebalans proračuna grada Osijeka.
Da, rebalans proračuna grada Osijeka se nije puno, ovim proračun se nije smanjio rebalansom, nešto malo manje ispod 6 milijuna kuna. Kao što ste rekli, djelomično je to razlog i onih pomoći koje očekujemo od sufinanciranih projekata iz europskih programa, odnosno fondova Europske unije, ali jedan dio ste izostavili i zbog prenesenog viška u poslovanju iz 2019. godine koji je iznosio nezanemarivih skoro 24 milijuna kuna. Mi ove godine, a evo to i vi možete pretpostaviti s obzirom na ovu situaciju, i ovaj rebalans je jedino posljedica ove situacije u kojoj smo se našli, pa možemo svi zaključiti da ćemo vrlo vjerojatno ove godine imati 3 rebalansa proračuna. Znači, jedan će biti ponovo vrlo skoro prije godišnjih odmora, a rebalansom, znači kako ide situacija, kako se ukazuju potrebe koje će sad sve više se pokazivati nakon ove situacije, ćemo prilagođavati, preusmjeravati sredstva. Ono što je pozitivno u našem rebalansu, a to niste istakli, a to je da je recimo država isto u velikim problemima i žao mi, svima nama će biti teško, ali se moraju zadužiti. Mi kao grad u ovom trenutku nismo krenuli u dodatna zaduženja, nego smo ona sredstva koja imamo na raspolaganju raspodijelili drugačije i usmjerili ka pomoći. Jer evo, svi slušamo, pomoć treba za gospodarstvenike, pomoć treba za roditelje, za vrtiće, pomoć treba za, ne znam, 100 onih koji su u ovom trenutku oštećeni ili pogođeni ovom situacijom, i to upravo radimo. No, prijedlog da se smanje subvencije, recimo trgovačkim društvima kao trošak, je apsolutno u ovom trenutku neprihvatljiv. Sad ću vam objasniti zašto. Je primjer je recimo GPP. GPP je odlukom nacionalnog stožera, znači htio ne htio, morao obustaviti javni gradski prijevoz putnika. Što mislite koliki su troškovi zaposlenika, ljudi koji rade, svih onih obaveza koje ima GPP? A u tom trenutku smo se samo unutar dana prilagodili, i to ja vjerujem, ako ne prvi, onda u samom vrhu, jer unutar jednog dana, da imamo izvanredne gradske linije, vanredne, kojima smo odmah omogućili da sve one nužne djelatnosti, zdravstveni djelatnici iz proizvođačke industrije, policija i svi oni, da imaju mogućnost prometovanja. Tako da smo tu puno napravili, a te firme bilježe gubitke. Možemo govoriti o športskim objektima, o dvoranama, nemogućnosti iznajmljivanja ni za treninge, ni za ništa, tako da u ovom trenutku to ne vidim svrhu. Što se tiče rezanja plaća i primanja, mi smo u ovom trenutku se odlučili sačuvati radna mjesta i sačuvati primanja. To ne znači da do toga, ako situacija bude to nalagala, nećemo razgovarati. U ovom trenutku smo smanjili materijalna primanja mimo samih ugovora o radu za djelatnike gradske uprave, ali i gradskog sustava. Ja ću samo ponoviti da u ovoj situaciji zašto se treba, dok god se može, i voditi briga. Prvo je što da bi smanjili plaće, mi moramo ući u pregovore sa sindikatima, pa vidite da i država sad kreće u to. Znači, to nije proces koji mi možemo donijeti preko noći, ali koja je posljedica toga ako se smanjuju plaće? Posljedica toga je i da je manja potrošnja ljudi. A nama će sigurno i za gospodarstvo i za vraćanje na ono staro trebati da potrošnja ostane u najmanju ruku na istoj razini. Sljedeće pitanje je uvaženog vijećnika Srećka Tomasa. Ja nisam samo da, jel vi tražite pismeni odgovor ili ste htjeli odgovor? Žana, ali imaš ti to vezano za udrugu, jel ćemo pismeno onda? Onda ćemo se pismeno očitovati po tom pitanju. Dobro. Ja jedino što mogu reći da zakonom nije dozvoljeno direktno financiranje bilo koje udruge. Znači zakon, ne zakon grada Osijeka, nego zakon. Znači zato se raspisuju natječaji i na taj način dodjeljuju sredstva. Pitanje broj 12 uvaženog vijećnika Željka Biočića. Prvo je bila inicijativa vezana, evo sad tu imamo različitu inicijativu, da se vezano za ukidanje naknada u korist gradskog društva Crveni križ. Znači ne možemo sad, i ako idemo moramo se odlučiti onda kome ćemo ići, no ono što ja mogu reći za gradski Crveni križ, a vjerojatno to i vi znate, da grad Osijek svake godine prati sukladno i zakonu, a i svim našim mogućnostima, i otprilike sa 2 milijuna kuna godišnje sufinancira rad gradskog društva Crvena križ, a i u ovoj situaciji smo niz naših resursa
koje su njima bili potrebni dali na raspolaganje tijekom ove krize i odnosno ove situacije koja još traje. Pitanje je bilo vezano za ravnomjeran razvoj gradskih četvrti i mjesnih odbora. Ja se tu ne bih složio da se apsolutno ne vodi briga o tome. Da bi mogli o tom pričati, morali bi kroz nekoliko godina unazad napraviti jasna ulaganja u komunalnu infrastrukturu po svakoj pojedinom mjesnom odboru i gradskoj četvrti i čak napraviti čije su te inicijative, bez obzira da li se radi o manjim komunalnim radovima ili se radi o kapitalnim radovima, čije su tu inicijative bile. Da li su to bile inicijative samih vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora, gradskih vijećnika, gradonačelnika, ne znam nijakoga, i tek onda možemo raspravljati o tome da vidimo koliko se uistinu ravnomjerno radi. Tako da to možemo raditi, evo inicirajte to pa ćemo napraviti, ako treba, i taj jedan detaljan pregled. 13. pitanje i zadnje pitanje uvaženog vijećnika Mate Palića vezano za situaciju. Dobro, odlično pitanje. Ja ću samo reći da evo, prilikom donošenja naše odluke mi smo čekali do 2-3 dana prije održavanja same sjednice gdje ćemo i na koji način održati sjednicu. Znači, s obzirom da se radi o politici i obavljamo političke funkcije, odlučili smo da ipak treba biti na ovaj način, jel, ajmo reći, idemo prema ublažavanju mjera, ali niti jedna smjernica nacionalnog stožera, čak da pače, mi na preko Motorola koje ima svaki stožer, svakih 24 sata je na liniji se komunicira, a svaki dan u 10 sati ujutro se obraća netko iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, znači koji je prisutan i u samome stožeru na nacionalnoj razini. Jasna uputa je bila da se sve i dalje sjednice koje se održavaju u Republici Hrvatskoj trebaju održavati online. Znači, to je uputa takva. Znači, nigdje nećete naći uputu da je ovo dozvoljeno. A samo jedna paralela, kongrese ili bilo šta još uvijek su zabranjeni, nema razlike ako evo, ovdje se održava neka tribina ili kongres naspram ovoga. Tako da, pitanje maski i svega, preporuka je, tako smo i mi stavili, jer neki kažu potrebno je, preporuka je, ali nigdje nema izričitog naloga da se mora nositi. Zahvaljujem zamjenici, zahvaljujem zamjeniku i pročelnicima koji su govorili. Da li netko ima potrebu izraziti? Uvažena vijećnica Sanda Pašult. Izrazila bih nezadovoljstvo i sa jednim i sa drugim odgovorom, ali evo prvo, s obzirom da je gospodin Piližota zadnji odgovarao, pa bi se sad dok je to još svježe referirala na ovo što je on rekao. Dakle, moja inicijativa je išla u pravcu da se dužnosničke plaće, dakle plaća gradonačelnika i plaće njegovih zamjenika, dakle te tri plaće, da se smanje u određenom postotku 10, 15, 20%, kao što je većina lokalnih samouprava ili regionalnih samouprava ili u konačnici državnih dužnosnika napravilo i donijelo kao mjeru za iskazivanje solidarnosti. Dakle, to je jedna inicijativa. Druga je bila ona koja se odnosi na upravna vijeća i na nadzorne odbore. Dakle, to nisu radna tijela gradonačelnika. Radna tijela gradonačelnika su njegova naplatna radna tijela koja je bila četvrta kategorija za koju sam tražila da se privremeno obustave isplate naknada. Dakle, kada smo započeli ovu sjednicu danas, vi ste, gospodin Piližota, predstavljeni kao zamjenika gradonačelnika. Onda je jako teško nama sad prihvatiti vaše očitovanje da vi ne možete o tome odlučiti, jer da o tome treba odlučiti gradonačelnik. Niste nas upozorili da imate bilo kakva ograničenja u njegovom zastupanju ovdje danas, pa evo, molim malo podrobnije da se pozabavite tim pitanjima koje sam sad, odnosno kritikama kojim sam vam sad uputila. Što se tiče teme dječjih vrtića i očitovanja do gradonačelnice Gamoš, moram reći da sam duboko razočarana s ovim što je ovdje za ovom govornicom danas rekla, i to iz dva razloga. Prvi razlog je taj što je maliciozno pokušala prikazati
podršku HDZ-ovih vijećnika da se prihvate mjere pomoći gospodarstvenicima i građanima održane na elektronskoj sjednici. Dakle, naravno da su vijećnici HDZ-a kao i svi ovdje prisutni vijećnici podržali sve ono što se predložili da se pomogne i gospodarstvenicima i građanima. Pa tko bi lud želio uskratiti svoj glas za nešto što smo u tom trenutku mislili da je dobro? Ono što ste vi danas rekli, dakle da mi tada nismo imali nikakvih pitanja i primjedbi, pa naravno, mi smo očekivali da se našim građanima pomogne. Sada, nakon ovog odmaka vremena, kada mi vidimo koja je to matematika, da više nema oslobođenja za 7. i 8. mjesec, da ćete vi 7. i 8. mjesec, odnosno ne vi, nego uprava dječjih vrtića, da će oni to naplatiti, onda se postavlja pitanje, je li to uopće mjera pomoći? Što je to? Vi ste onda lažnim prikazivanjem činjenica doveli u zabludu i nas vijećnike i cjelokupnu javnost. To nije mjera pomoći. Napravite nam tu matematiku da vidimo točno koliko vi pomažete roditeljima. Iz ovoga što je danas ovdje rečeno za govornicom ne proizlazi da im pomažete ni sa jednom jedinom kunom. Napravite nam matematiku. Zahvaljujem vijećnici. Uvaženi vijećnik Željko Kovačević, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, znači moje pitanje je bilo priprema li gradsko vijeće, znači grad ono kao vlasnik poduzeća u svojem vlasništvu ozbiljne racionalizacije. Mislim, znači pa jasno je nama ako je GPP imao problem sa poslovanjem i prije ove krize da mu nedostaje ne znam milion putnika godišnje, ne znam otprilike. Pa jasno je da kada putnika nema uopće da će se tu nastati trošak, jel tako? Ali pripremate li vi to sve skupa? Da li vi pregovarate sa tim sindikatima? Da li vi otvarate mogućnosti da u jednom trenutku ako ova kriza dođe do te granice da jednostavno se ta poslovanje grada dođe u pitanje, da se ta rashodovna strana dovede u ravnotežu sa prihodovnom stranom? I slažem se, vidite i sami da se pregovori sa sindikatima i na državnoj razini, da je to jedan stalni prepregovarački postupak. Nadalje, znači jasno je i da tržnica isto, ako ljudi ne dolaze na tržnicu pa onda ne mogu ostvariti prihod. Ali onda se postavlja pitanje, a zašto se zračne luce skinuli subvenciju, pa ona isto nema putnike u ovom trenutku kada je kriza. Znači, stav je HDZ-a, stav je mišljenja da se rashodovna strana, odnosno onome dijelu kada se u materijalnim troškovima, da se nije poduzelo dovoljno da se rastereti i omogući sve one mjere koje su potrebne da se pomogne gospodarstvenicima, građanima grada Osijeka. Hvala vijećniku, uvaženi vijećnik Vinko Kudus. Hvala predsjedniče. Hvala na odgovoru i da se odmah razumijem, dakle ja vama vjerujem kada vi kažete da ćete ovu moju Karlovu inicijativu sprovesti u djelo, ali isto sam tako siguran da sam kako danas, tako prošlo uvijek bio koncizan s ove govornice. Pa da previše ne dužim, najbitnije dakle, nije problem hoće li se nešto napraviti, nego kako će se napraviti i s koliko zakašnjenja. Pa samo da povučem paralelu, dakle imali smo situaciju sa recimo adventskom rasvjetom koja je također bila napravljena, ali tjedan dana nakon početka adventa. Onda smo imali isto situaciju vezano za poslovnu zonu Nemetin i oborinsku odvodnju, što je također bilo napravljeno, ali ne kroz besplatna sredstva, nego kroz kreditiranje. A što se tiče ustroja lokalne regionalne samouprave u Litvi, pa ako je takav model primijenjen i već je donesena odluka u Bjelovaru, Zagrebu, Karlovcu, Sisku, pitanje je zašto naši ugostitelji o tome sve do ovoga trenutka, odnosno do prije pola sata, o tome ništa nisu znali. Dakle, ja samo od vas tražim da budete brži u reagiranju i rješavanju problema, da budete u tome izvrsni i da budete primjer izvrsnosti, a ne da se stalno igramo skrivača, odnosno izvlačimo iz vas nekakve informacije. Ja se osobno nadam da od vas i od ove gradske uprave ne tražim previše. Hvala. Hvala vijećniku. Poštovani vijećnik Milan Opačak. Hvala lijepo. Nisam zadovoljan odgovorom. Naime, dogradonačelnica Kamoš je rekla jednu, ja ne znam s čime je to zaključila, kaže glasna manjina roditelja
kao je ovi koji su, znači koji su ovih dana potpisali, preko 1000 ljudi je peticiju, sad sam gledao. 1000 ljudi je potpisalo peticiju, ali 1000 ljudi ima i jedno, dvoje, troje, četvero djece. I to više nije glasna manjina, nego je to možda 60-70%, možda 80% roditelja. Ja ne vidim na čemu ste vi zaključili u vašem odgovoru prema meni da je velika većina vas podržava ovu odluku. Ja stvarno ne vidim, evo volio bih da to objasnite na temelju čega. Ako vi zanemarujete roditelje, nas, sve, sa ovim 1023 trenutno potpisa i još 5 sa strane, i ja još nisam potpisao, i još i drugi koji ću danas potići, ja stvarno ne vidim da vi ne shvaćate da postoji problem. Očito postoji problem i vi ga želite prikazati nešto drugo. Na drugu stvar koju ste mi odgovorili, iako se nisam želio na taj način referirati, nisam to htio spuštati na neku političku razinu, ali ste me izazvali. Prema ovome što ste vi danas rekli, da HDZ je moćan, jako, sve stoji, ali prema onome što ste vi odgovorili, praktički nam gradsko vijeće ne treba. Jer mi trebamo u principu onda samo treba imati župana, ne trebate nam ni vi kao dogradonačelnici, niko, imamo župana i župan će sve rješavati. Ako ćemo gledati na taj način, mi smo izabrani da se bavimo problemima građana grada Osijeka i bavimo se problemima građana Osijeka. Josipovac, Sarvaš, Tenja, to su naši okviri, lijeva obala i ono što je unutar grada. Naravno da to nije tako, ali kad već tako govorite, to jednostavno nije u redu. To je u principu samo zamjena teza za ono što ne želite biti solidarni, to je da se ne žele pristupiti inicijativi HDZ-a vijećnika da se sva upravna vijeća i nadzorni odbori, pa i mi vijećnici, odreknemo naknade do kraja godine da bismo pomogli našim sugrađanima, to jest roditeljima djece u vrtiću. Zahvaljujem. Hvala. Da li se još netko javlja? Uvažena vijećnica Marijana Kopljar. Zahvaljujem. Jako sam nezadovoljna činjenicom na kojoj se rasplela ova priča oko vrtića i naročito uz sve to što smo čuli, dakle oko godišnjih odmora, da smo na neki način zakinuti. Ovaj dio korištenja dječjih vrtića od 11.5. do kraja mjeseca svibnja. Naplatit će se roditeljima puni iznos cijene. To definitivno nije pravedno u sve druge stvari koje smo napomenuli, ali ova jako bode oči, jer roditelji nisu očekivali to i nisu računali da će platiti 640 kuna za ovaj mjesec. Također, imala bih jednu primjedbu ako se mogu nadovezati. Gospodin Piližota je rekao da nitko od vijećnika nije čitao zakonodavni okvir za proširenje ugostiteljskih terasa i za ovo što je kolega Kuduz govorio. Ja ću vam reći o tom okviru, radim na tim okvirima. Dakle, okvir postoji, zakon o ugostiteljskoj djelatnosti, pravilnik o minimalnim tehničkim uvjetima. Mi sve pretpostavke imamo da se to napravi. Minimalni tehnički uvjeti za ugostitelje nisu potrebni ponovno, jer on ima rješenje za čvrsti objekat. Ukoliko se radi o proširenju terase, on rješenje za čvrsti objekat ima. Nikakav drugi zakon minimalnim tehničkim uvjetima nije potreban, nikakvo drugo rješenje. Naprotiv, da bi županijski ured izdao rješenje, on mora imati valjano sklopen ugovor o zakupu s gradom. Jedino što županijski ured koči da bi odradio svoj posao do kraja, iako taj ured izađe, obavi pregled prostora, obavi minimalne tehničke uvjete i ovo vrijeme COVID-a, čito vrijeme se radilo, jedino što nam je potrebno je taj daljani zakup, ugovor o zakupu sa gradom. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem vama, uvaženi vijećnik Vedran Okmet. Hvala lijepa. Izražavam svoje zadovoljstvo, ali vezano za 5G mrežu. Mislim da je dobro da planirate jedan okrugli stol vezano za možebitne štetne utjecaje ili ne kad je u pitanju uvođenje 5G mreže. Međutim, nažalost, izražavam nezadovoljstvo odgovorom kao i kolege vezano za dječje vrtiće. Prije nego što sam postavio pitanje, nadao sam se nekom odgovoru. Ja zbilja sad poslije ovoga vašeg odgovora ne znam, a vjerovatno ni roditelji, što njih uopće očekuje
s obzirom da ste im sad ova dva mjeseca, ajmo reći, što nisu bili obvezni plaćati, će biti obvezni plaćati, pa onda sa 400 na 200 kuna. Znači, niste decidirano rekli koje će obveze u financijskom smislu biti roditelja vezano u ovu situaciju, vezano za vrtiće. Ja tu uopće ne ulazim u neke političke odnose koalicijskih partnera i mislim da nije dobro, bez obzira ko bio ravnateljica ili ravnatelj vrtića ili gradonačelnik ili dogradonačelnik, da sjedi u drugih ograđajima. Toliko teško reći, ok, izleteli smo sa ovom odlukom, riješit ćemo, vidjet ćemo, donijet ćemo odluku, ako bude trebalo, kroz rebalans ćemo osigurati dodatna sredstva, kako bi naši roditelji i djeca trpili što manje štete u financijskom smislu kad je pitanje vrtić. A vi, dogradonačelnice, vi se ograđujete i mislim da to nije dobra ni poruka, bez obzira, kažem, na i koalicijske odnose i političke utjecaje određenih partnera u ovoj vlasti, ali mislim da nam u interesu mora biti svih nas, roditelji i naravno djeca, da što u ovom vremenu, u ovoj pandemiji COVID-19 virusa, da što manje podnesemo u financijskom smislu sve obveze koje imamo i prema dječjem vrtiću, a i prema drugim financijskim obvezama. Hvala. Hvala vijećniku. Ispričavam se samo nakratko, predsjedniče, znam da nije po poslovniku, ali vezano za tumačenje gospođe pročelnice Kornelije, ja vas samo molim, kad dobijete to rješenje ministarstva vezano za poslovnu zonu Nemetin, vezano za možebitne financijske korekcije, da mi samo mailom odgovorite. Hvala. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja? Ako ne, zamjenik gradonačelnika, izvolite. Evo, kratki samo odgovori na vijećnicu Sandu Pašuld. Nisam shvatio, ispričavam se da ste mislili samo na tri plaće dužnosnika. Ne znam, ja ću prvi prihvatiti ukoliko se to desi, ukoliko gradonačelnik donese odluku, ja apsolutno s tim nemam problema. No kad govorite, onda recite koji su to sve gradovi, imenujte barem veće gradove, imenujte državne dužnosnike, pa kad se nešto radi, radi se od glave, ne od repa. Pa bi to trebao biti primjer svima nama i nadam se da će onda ta smanjenje pridonijeti. No još sam zaboravio nešto reći, ako se treba ići u neko smanjivanje i ako budemo prisiljeni na to, onda prvo moramo ići razmišljati o progresivnom metodi i drugoj selektivnoj metodi. Zašto kažem selektivnoj? Neki u ovoj situaciji puno više rade nego što su radili dok nije ovo bilo. Prema tome, situacija, kakav vi kažete, pojednostavljeno, svima jednako, nije prihvatljiva prvenstveno meni. Znači, moramo paziti koji ljudi imaju manja primanja, ići na neke progresivne razrede i uzeti selektivnost u pitanje. Što se tiče, ja danas na sjednici mijenjam gradonačelnika zbog njegovog odsustva, ali ne i da donosim odluke, a u konačnici i da donosim odluke, smatram da je moja odgovornost i moj način komuniciranja da ne moramo mi dati odgovor ovog trenutka vama i da je sasvim normalno da s gradonačelnikom to prokomuniciramo i donesemo zajednički stav i odluku. Tako da mislim da je to naše pravo. Što se tiče vijećnika Kovačevića, da, naravno da to radimo, ja ću još jednom ponoviti. Grad Osijek u ovom trenutku nije napravio apsolutno nikakvo zaduženje. Samim tim pokazujemo da još uvijek kontroliramo situaciju proračuna grada Osijeka. Znači, nisu nam potrebna nikakva zaduženja u ovom trenutku. Što se tiče Zračne luke Osijek, donijeta je takva odluka. Zračna luka Osijek, samo da podsjetimo, je 25% vlasništvu grada, 20% je županija i 55% je država. Prema tome i mi očekujemo za svako subvencioniranje i svako ono, sve ono što dajemo u Zračnu luku, da imamo i neke povratne informacije oko poslovanja, oko same strategije i razvoja zračne luke, koje, nažalost, nemamo. Vijećnik Vinko Kuduz, zakašnjenje. Znači, zakašnjenja nema, još ću jednom ponoviti. Jučer su prvi put komunicirane mjere. Znači, još nema odluke. Jučer su prvi put komunicirane mjere, a kad dobijete mjere, onda gledate u kojem ćete po meni smjeru ići i što ćete predložiti. Kad govorite za Bjelovar, pročitajte izjave Bjelovara i Pule, gdje ćete isto vidjeti da se ograđuju od toga i da ne bi htjelo, da nije problem u njima kao jedinicama lokalne samouprave, nego da se žele ograditi u smislu aparata i svega onog što to prethodi.
vijećnica Kopljar, ako je tako, ako vi kažete, super, procedura će ići još brže. Znači, ja samo mogu reći da ako se neki objekat, recimo, širi horizontalno prema jednoj kući sa strane iz druge, a to su u privatnom vlasništvu, znam da će sigurno ugostitelj morati tražiti suglasnost prvenstveno vlasnika, ako postoji mogućnost tog proširenja, i da će onda nakon toga, ako ne mora mijenjati minimalne tehničke uvjete, doći u grad, dobiti rješenje za terasu, i to će biti, evo, puno brže i praktičnije. Evo, hvala vam. Hvala. Zamjenica gradonačelnika. Donositi odluke nije lako. Ja ih prihvaćam. Donositi odluke i u normalnim okolnostima, a posebice u okolnostima kao što su ova protekla dva mjeseca kada su na snazi izvanredne okolnosti, izvanredne mjere, kada se svi mi i privatno i poslovno nužno je i moramo prilagoditi. Prihvaćam donositi odluke, spremna i svjesna da te odluke ne mogu u svakom trenutku biti idealne i biti na opće zadovoljstvo, biti na zadovoljstvo svih osjećanki i osjećana. Prihvaćam to i svjesna sam. Radim u najboljem interesu i u ovoj situaciji donositi solidarna, kompromisna rješenja. Kada je riječ o matematici, koju ste evo u više puta do sada spomenuli, ja ću vas podsjetiti samo u jednoj rečenici na matematiku i što je to grad Osijek do sada učinio. Naše mjere imaju vrijednost, financijsku vrijednost 20 milijuna kuna. Ovdje za vas imam jedan skroman, simboličan dar da možda ponovite u jednom dijelu matematiku i ponovno proučite sve mjere koje je grad Osijek učinio u ovom periodu za svoje osjećanke i osjećane. Također, da ponovite matematiku iz onog dijela usporedbi i usporedite što je to grad Osijek učinio u odnosu na ostale gradove, u odnosu na ostale jedinice lokalne samouprave i gradove i županije. Kada to napravite, onda ću vas zamoliti da nas ovdje izvijestite, nakon što malo podsjetite se, na kojem mjestu i u toj ljestvici gdje se nalazi grad Osijek. Prije nego što simbolično naravno vam uručim poklon, rekli ste koliko točno potpisanih na današnji dan? 1023 građanki i građana grada Osijeka, od kojih nisu svi roditelji vrtićke djece. Dakle, peticu je mogao potpisati bilo tko, tako da evo možda i zato, možda i postotke da... Zahvaljujem zamjenici. Zaključujem aktualni sat. Molim vas, zaključujem aktualni sat. Prelazimo na točku 3 dnevnoga reda. Prijedlog godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Osijeka za 2019. godinu. Predlagatelj je gradonačelnik. Gradskom vijeću naravno na razmatranje i donošenje. Bude li trebalo obrazloženja, da će pročelnik Krmpotić. Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbi. Pozivam pročelnika Krmpotića da da kratko obrazloženje. Evo, lijep pozdrav svima, poštovani predsjedniče, zamjenici gradonačelnika, poštovane vijećnice i vijećnici. Ja odmah u startu moram reći da smo mi iznimno zadovoljni rezultatima koje smo ostvarili u 2019. godini. Kao što je zamjenik gradonačelnika već spomenio, 24 milijuna kuna je višak prihoda koji smo ostvarili kao grad. Kad to uvećamo i za višak prihoda koji su ostvarili naši proračunski korisnici, to je nekakvih 27,2 milijuna kuna. Tijekom prošle godine, prisjetit ćete se, imali smo i rebalanse proračuna, počeli smo sa 692 milijuna kuna, tijekom ljeta to povećali na 705 milijuna kuna, da bi pred kraj godine sveli to na razine od 600 milijuna kuna. To je bio nekakav optimum,
što se vidi i po samom izvršenju proračuna, budući da smo prihodovnu stranu realizirali sa 580 milijuna kuna, a rashodovnu stranu sa 552 milijuna kuna. Gledajući nekakav trend od negdje 2016. recimo godine, kad smo imali rashodovnu stranu na 410 milijuna kuna, pa neka 2017. je bila 460 milijuna kuna, 2018. smo završili nešto malo ispod 500 milijuna kuna, dakle imamo jedan kontinuiran rast. Nažalost, svjedoci smo ove krize, u kojoj je već bilo dosta riječi na prethodnoj točci, taj rast će vrlo vjerojatno zbog usporavanja gospodarstva, zbog smanjene gospodarske aktivnosti, zbog manjeg broja zaposlenih, smanjenih plaća, će se usporiti. Ali ono što ste na prethodnoj točki rekli, a to je odustajanje od nekakvih investicija, odustat će se samo od investicija koje su vezane za namjenske prihode. Naime, mi smo prošle godine povećali iznos boda komunalne naknade, te se i komunalna naknada u prošloj godini povećala, ona je ostvarena sa 53,4 milijuna kuna od planiranih 56 milijuna kuna. Također komunalni doprinos je bio i prošle godine jako dobar, ostvaren je sa preko 20 milijuna kuna, prvenstveno zahvaljujući uplati komunalnog doprinosa od strane škole nogometa NK Osijeka te Osječko-baranjske županije za prvu gimnaziju. Oni su sumarno negdje preko 14 milijuna kuna krajem godine uplatili u naš proračun. Naš najveći, najznačajniji prihod je prihod od poreza i prireza na dohodak. S njime smo isto iznimno zadovoljni u prethodnoj godini. On je ostvaren sa 246 milijuna kuna i dalje imamo jako dobre ostvarenja na porezu na promet nekretnina. On je ostvaren sa gotovo 22 milijuna kuna. Ukupno gledajući, porezi su nam porasli za 14,5 milijuna kuna. Što se tiče planiranih pomoći, i tu vidimo jedan kvalitetan rast tijekom proteklih nekoliko godina. Rast u prošloj godini je bio nešto veći od 18 milijuna kuna, te smo u konačnici povukli pomoći u iznosu od 95 milijuna kuna. Nažalost, iako imamo jako velik udio iznajmljenih poslovnih prostora, svake godine imamo tendenciju blagog pada ukupnog prihoda od zakupa poslovnog prostora. On je prošle godine realiziran sa 6,2 milijuna kuna. Što se tiče ostalih nespomenutih prihoda, financijski najznačajniji, a s obzirom na današnju raspravu možda i najinteresantniji, je prihod od roditelja za sufinanciranje u cijeni vrtića, koji je u prošloj godini ostvaren sa 17,2 milijuna kuna. Zamjenik gradonačelnika spominjao je zaduživanje. Mi smo u prošloj godini povećali svoju zaduženost za 25 milijuna kuna, odnosno sa 200 milijuna kuna otišli smo na 225 milijuna kuna. S jedne strane povukli smo gotovo 60 milijuna kuna, odnosno 49 milijuna kuna smo povukli za dugoročnih kredita za investicije, dok smo 10 milijuna kuna povukli kratkoročnog kredita. Što se tiče rashoda i izdataka, oni su izvršeni, kao što sam rekao, sa 550 milijuna kuna, odnosno gotovo 60 milijuna kuna više nego prethodne godine. Također izvršeno je i pokriće manjka Hrvatskog narodnog kazališta u iznosu od 1,8 milijuna kuna, te dječje kazalište od pola milijuna kuna. Materijalni rashodi bili su 147 milijuna kuna, rashodi za zaposlene 126, te subvencije sa 53,5 milijuna kuna. Kapitalni rashodi, oni su izvršeni sa 126 milijuna kuna ili 37,6 milijuna kuna više nego godinu ranije. Najznačajniji naš projekt u prošloj godini bila je stara pekara i trg koji je povezan sa pekarom, koji su ostvareni sa 42 milijuna kuna. Uz to 26,6 milijuna kuna uloženo u izgradnju školskih objekata, znači osnovna škola Tenja, osnovna škola Briješće. Značajna sredstva uložena su i u reciklažna dvorišta, preko 6 milijuna kuna, te u izgradnju vrtića u Višnjevcu, nekih 6,1 milijun kuna. Što se tiče otplata kredita, bili smo tijekom cijele godine, naravno, redovni otplatama svih naših kredita, otplatili smo preko 18 milijuna kuna svojih kredita, te preko 20 milijuna, odnosno 21 milijun kuna kredita po jamstvima, primarno od GPP-a.
Što se tiče koeficijenta zaduženosti, on je i dalje povoljan. Što se grada Osijeka tiče, on iznosi 10%. Podsjetit ću da je zakonski maksimum 20%. Evo, za sva pitanja, za izvršenje tu smo. Zahvaljujem pročelniku, otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Željko Kovačević. Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, znači izvršenje proračuna za 2019. godinu. Znači u samom startu kad smo raspravljali o proračunu, stav Kluba zastupnika HDZ-a je bio, da sad ne govorim sve te argumente, ono da proračun je realan i zapravo i da se on u principu neće ostvariti. Iz vlasti su nas uvjeravali kako zato nema nikakvog razloga da su sad svi projekti krenuli i da svi ti projekti idu nekakvom svojom dinamikom koje garantiraju izvršenje proračuna. Pa evo ja ću se isto držati ove brojeva, znači prvi proračun 692 miliona, pa prvi rebalans 704, onda smo na drugom rebalansu u 11. mjesecu došli na 559 miliona kuna. Od toga se, bilo je prihode nekih 580 miliona kuna, ostvarilo se 550. Znači mi opet imamo 150 milijuna kuna koje stalno spominjemo da se jednostavno ne realiziraju. Ove projekte koji su se realizirali, njih pozdravljamo, ali zapravo podsjetit ću da rebalansom, prvim rebalansom proračuna, da su dva upravna odjela, prije svega u odjelu za energetsku učinkovitost, graditeljstvo i zaštitu okoliša i onda u upravnom odjelu za programe financirane sredstvima Europske unije bili značajna smanjenja, jel tako? Pa evo recimo, znači u odjelu za graditeljstvo, znači planirano je 141, rebalansom je smanjeno na 76, a ostvareno je 64. To je znači u odnosu na prvotni plan neki 45%. Što se tiče upravnog odjela za europske, za EU fondove, znači planirano je 103, rebalansom je smanjeno na 64, ostvareno 56, znači 54%. Znači, uz ova dva upravna odjela, ja bih rekao uz komunalni odjel za komunalno gospodarstvo, koji su zapravo i nositelji svih većih investicija, znači, vidimo da aktivnost u gradu pada, mislim, po tim svim nekim ovim parametrima koji sam sada iznio. Znači, mi imamo jedan kontinuitet ponavljanja zapravo jedne te iste stvari. Znači, investicije u gradu, Osijeku ne idu. Mislim, ja isto i provodim investicije, provodio sam investicije, ne trebate mi govoriti kakve su to objektivne i subjektivne poteškoće mogu pojaviti, međutim, investicije se ne provode. Ne znam šta će, sad ne možemo reći da je 2019. godine bio koronavirus ove. Znači, ono je izvor, znači, izvor svih nekih aktivnosti koje zapravo generiraju nekakve druge učinke koje se tiču čistog gospodarstva i zapravo poticanja svega onoga što je nužno da se poveća gospodarska aktivnost, a time i sredstva u proračunu grada Osijeka. Grad se zadužuje, mi smo digli ruke za nekakve zaduženja, mi ne vidimo vidljive efekte tih zaduženja, mislim, ono, ako su podignuti za nekakve investicije, a te investicije ne prolaze. Što se tiče ukupne zaduženosti, znači, grada Osijeka i kako vi to kažete da je ona, taj trend povoljan, da je 10%, mi smo i na prošloj sjednici rekli, a i više ponavljamo opetovane, za nova zaduženja grada Osijeka koja nisu rezultat gospodarske aktivnosti, klub većeg HDZ-a neće dati ruku. A eventualno za nekakve izvanredne okolnosti koje se tiču problema sa koronavirusom. Znači, zaključno što se tiče kluba vijećnika HDZ-a grada Osijeka u gradskom vijeću, mi nećemo podržati ovo izvješće u izvršenju proračuna za 2019. godinu iz navedenih razloga. Zahvaljujem vijećniku, poštovana vijećnica Sanda Pašult, izvolite. Samo kratko vezano za dio koji se nalazi na stranici 157. Dakle, u prijedlogu za izvršenje proračuna za 2019. stoji da je ostvaren prihod od komunalne naknade u iznosu od 53.400.391,41 kunu,
a u programu održavanja komunalne infrastrukture za 2019. planirani prihod po toj stavci je bio 55 milijuna 800 tisuća kuna. Znači razlika je 2 milijuna i 400 tisuća kuna, pa me zanima gdje se izgubila ta razlika od 2 milijuna 400 tisuća kuna. Pa bi, s obzirom da evo na ovu hvale vrijednu inicijativu dogradonačelnice Gamoš na ovom darovanom abakusu, ja ipak predložila da taj abakus ostane u gradu Osijeku, jer očito da se tu baš malo gube sa brojkama i da se ne zna računati, pa evo i za ovu matematiku za dječje vrtiće, a i za matematiku vezanu za 2 milijuna 400 tisuća kuna na stavci komunalne naknade, pa možda vam posluži. Hvala. Hvala vijećnici. Da li se još netko javlja? Da li će proći? Uvaženi vijećnik Vladimir Ham. Dakle, ne htio ću vam pretjerano oduzimati vrijeme, ali da ne ostanemo samo na kolegama iz oporbe. Dakle, radeći ovaj posao do prije 3 godine u izvršnoj funkciji, jasno mi je da neke stvari koje se planiraju u proračunu, a sad se stalno uspoređuje onaj inicijalni proračun koji se donosi u prethodnoj godini za sljedeću godinu, to se može kolokvijalno smatrati jednim otvaranjem vrata za sve ono što bismo željeli realizirati u godini koja je pred nama. Naravno da svaka godina u svakom smislu, i gospodarskom i društvenom i tako dalje, pa evo vidimo 2020. i u ovom zdravstvenom, nosi nekakve svoje priče i nekakve svoje nove okvire. Dakle, važno je da je cijela stvar kao prvo zadnjim rebalansom stavljena u one okvire koje možemo doista tako zakonski realizirati, to je jedna stvar. Druga stvar je, čuli ste, dakle, imali smo 24 milijuna kuna više prihoda nego rashoda, dakle, stvar je, dakle, sustav je stabilan, ne dopušta se nigdje megalomanija, ne dozvoljava se da se troši novce koje nemamo. I po meni, dakle, ukoliko ne postoje nekakvi ogromni krimeni da se nešto nije napravilo što je bilo nužno za funkcioniranje grada, a stvar na kraju se izvuče na potpuno stabilno i uravnoteženo, ovo izvješće o izvršenju proračuna za prošlu godinu za svaku pohvalu. Evo, toliko. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja? Ako ne, za kraj će odgovoriti pročelnik Krmpotić. Evo, puno hvala na postavljenim pitanjima. Već smo na onom zadnjem rebalansu pričali o svim objektivnim okolnostima zbog kojih je došlo do smanjenja tadašnjeg proračuna. Ono što je moj zadatak, ali i zadatak koji veže sve nas pročelnike ovdje, to je da uskladimo naše prihode sa rashodima. Dugi niz godina nam je trebao da dođemo u status uravnoteženog proračuna. Sada u tom statusu i jesmo. Godinu smo zaista završili sa jako dobrim financijskim rezultatom, ali ono što je još važnije, godinu smo završili sa jako dobrom likvidnošću. Što se tiče projekata, vi kažete da niste vidjeli koji su to projekti financirani u prošloj godini iz kredita, pa ću vas podsjetiti da smo mi iz tih kredita financirali i kulturni centar i škole koje sam spomenuo u uvodnom obrazloženju i vrtić u Višnjevcu, staru pekaru, znači čitav niz investicija koje su se događale. Mi se vrlo oprezno zadužujemo, mislim da ste to mogli primijetiti u zadnjih nekoliko godina. Dugoročno se grad po zakonu može zadužiti samo i jedino za investiciju, tako da svaki put kad ste odobrili nekakav kredit dugoročni, odobrili ste ga za neku investiciju, uvijek u materijalu je objašnjeno za koje će to investicije biti korištene. Što se tiče kratkoročnih kredita, mi u pravilu do sada smo koristili to za premošćenje nekih likvidnosnih gepova koje smo imali. U pravilu se to događalo u ljetnim mjesecima kad je bio povrat poreza građanima. Na razinama nekakih 10-12 milijuna kuna bi u tom trenutku nam trebalo dodatne likvidnosti. Sad smo u situaciji, kao što je i zamjenik gradonačelnika spomenuo, da nam ta dodatna likvidnost nije potrebna. Iz velikog opreza
imamo danas u rebalansu i priču oko kratkoročnog kredita. Pričat ćemo o tome. Ali s naše strane činimo sve da ove godine održimo uravnotežen proračun. Neće to biti lako. Definitivno će biti to vrlo izazovno. U mojih 7 godina pročelništva vjerojatno će ovo biti najizazovnija godina kao i za ministra Marića. Što se tiče komunalne naknade, vijećnica Pašulde pitala, imali smo prvih 7-8 mjeseci u godini jako dobro ostvarenje komunalne naknade i bili smo uvjereni da ćemo plan od 56 milijuna kuna ostvariti. Zaista je na pola godine primjerice bilo ostvarenje negdje oko 50%, sad je bilo 49-51, ali nije bitno. Bilo je negdje zaista jako blizu. U zadnjem kvartalu je došlo do određenog manjka prihoda koji ja očekujem da će biti realiziran u ovoj godini, tako da nadam se da i tu neće biti problema. Evo, za sve ostalo ćemo na rebalansu. Zahvaljujem pročelniku i zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke o donošenju godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Konstatiram da je odluka o donošenju godišnjeg izvještaja donesena sa 21 glasom za, 10 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na točku 4 dnevnog reda. Izvješće o izvršenju programa javnih potreba grada Osijeka za 2019. godinu pod A u kulturi, B tehničkoj kulturi, C predškolskom odgoju i obrazovanju, D osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti, E sportu i F socijalne skrbi i zdravstvu. Gradonačelnik je predlagatelj, bude li trebalo obrazloženja da će pročelnik Alerić i pročelnik Kristić, Odbor za financije i gospodarstvo nije imao primjedbi. Kao i uvijek ili gotovo uvijek predlažem zajedničku raspravu o ovoj točki dnevnog reda, glasovat ćemo zasebno, jeste li za takav prijedlog, molim podići ruke. Jeste jednoglasno, hvala vam. Treba li uvodno od jednog ili drugog pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Milan Opačak, izvolite. Hvala lijepo. Evo ja ću se osvrnuti na dva izvještaja. Prvi ćemo se osvrnuti za izvršenje programa javnih potreba socijalne skrbi i zdravstvu grada Osijeka. Naime, htio bih se osvrnuti na kontrolu suzbijanja komaraca. Danas je nešto smo upitali, dok gradonačelnik je nešto odgovorio. Nisam iskreno znao da je ugovoreno aviotretiranje, što pozdravljam i što smatram da je izuzetno bitno. Jer jedino na taj način možemo, ukoliko dođe do većih problema, da na taj način možemo suzbiti tu pojavu. Ono što je zabrinjavajuće, kad govorimo o prošloj godini, moramo iskreno reći da nije bilo prošle godine najbolje. Iskreno, mi u prigradskim naseljima, možda u gradu je bilo malko bolje, ali u prigradskim naseljima stvarno nismo mogli nikuda ni izići. Poslije praktički 4-5 sati morali smo se zatvoriti u kući. Jednostavno, ono što je naša bojazan i što je bilo na tragu i vijećničko pitanje da se to ne dogodi ove godine, ja se toplo nadam na radost svih nas da se to i neće dogoditi, jer smatramo možda ste me pogrešno do gradonačelniče shvatili kad sam rekao u vijećničkom pitanju, nadovezat ću se samo da treba grad Osijek pomagati. Nisam na taj način mislio, nego sam mislio da nađe se neki partnerski odnos ukoliko neko ne može. Ipak mi imamo više, pa možda pomoć kreditirati ili ne znam što, da bismo ipak i mi bili zaštite. Nije mila iskreno mjera da mi nešto dajemo što ne spijemo, ali evo, što se tiče toga i nadam se da će biti bolje.
Nakon ovoga osvrnio bi se na realizaciju programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju. Prije svega bi htio da mi se odgovori, ovdje imamo energetsku obnovu vrtića, vidimo da je 0000 dječji vrtić Potočnica i dječji vrtić Latica, da mi odgovori se u čemu je problem, zašto kasni ta energetska obnova, zašto se ne događa. I prije svega zahvalio bi se dogradonačelnici na ovom poklonu, bit će izuzetno lijep poklon za Josipovčane koji dugo nisu dobili u svom vrtiću jednu spravu, okay. Zato što se ne smiju, boje se obratiti jer je strahovlada. Hvala vam, uvažena vijećnica Ivana Šojat, izvolite. Da, zloupotrebljavate i vrijeme i temu, ali dobro. Niste se zapravo, javili ste se da komentirate iz dva izvješća, niste ni jedno iskomentirali. Pričali ste o komarcima u ovoj godini i o poklonu, ali okej, okay, politika je to i izbori su blizu. Uvažena vijećnica Ivana Šojat, izvolite. Poštovani svi, ispričavam se, možda neću biti dovoljno koncizna, malo sam zaspala slušajući kolegu. Kao prvo, htjela bih obratiti pozornost da je na današnji dan u 23 sata u noći 45. godine utihnulo oružje najvećeg pokolja u svijetu i Europi. Tako je u Europi se okončao rat i pobjeđen je nacizam, pa bih htjela podsjetiti na to. Ja da kako reagiram na točku 4a, koja se odnosi na kulturu na koju sam ja osobito osjetljiva, pa kao prvo bi se osvrnula na vrlo zanimljivu točku koja pod nazivom ostale aktivnosti kulture, koja me malo razgalila, budući da ovdje kultura dobiva antropomorfni oblik, dakle kultura radi neke stvari i ovo su njezine ostale aktivnosti. U to je utrošeno čak 374.285 kuna na tim aktivnostima. Međutim, mene izvješće voljela bih da je transparentnije. Naime, navedene su 4 konkretne točke samo, a zatim je navedeno ostale aktivnosti promicanja, promidžbe i informiranja u kulturi. Vrlo politički rječnik, dakle mazanje. Ja bih voljela naime da se navede tko je sve dobio tih 374.000 kuna iz proračuna grada Osijeka. Također, unutar te točke se pojavljuje misteriozna organizacija, po meni, a to je Povjerenstvo za ocjenjivanje jednokratnih aktivnosti u kulturi. Pa bih voljela da tu budemo malo transparentniji, pa da na, recimo, web stranici grada Osijeka vidimo tko su poimence članovi tog povjerenstva i voljela bih znati što su jednokratne aktivnosti u kulturi. U kulturi ili jesi ili nisi, nisi jednom pa više nisi. Tako da bih jednostavno molila pročelnika za društvene djelatnosti da mi malo objasni to i zamolila bih doista da vidimo, da dobijemo popise tko je dobio sredstva. Naime, događaju se propusti, pa sam tako bila nekoć u povjerenstvu županijskom za kulturu iz kojeg sam revoltirana otišla, budući da su se dodjeljivala sredstva nekima koji doista nisu trebali dobiti ta sredstva, a nekim drugima su sredstva uskraćena. Mislim da to treba biti transparentnije. Hvala lijepo. Hvala vijećnici. Da li se još netko javlja za riječ? Ne. Što? Pročelnici, ćete odgovarati? Uvaženi pročelnik Alerić. Dobar dan svima. Kratko ću na oba pitanja. Kolegica Belađić je ovaj dio koji je vijećnik Opačak upitao, a tiče se energetske obnove. Znači, mi to vodimo u upravnom odjelu za društvene djelatnosti, odnosno nalazi se u našem izvješću, ali vrlo brzo ćete dobiti suvislo obrazloženje. Što se tiče upita vijećnice Šojat, svake godine, što ću sad izreći, ne znači da je dobro, meni je drago da ste na ovo reagirali, je na identičan način napisano s onim drugim dijelom vašeg upita ili traženja
Dakle, podržavam da bude na stranici grada, to je apsolutno transparentno i to ćemo vrlo lako ispraviti, a kompletan popis što se tu nalazi, sve one koji su bili sufinancirani kroz točke koje ste naveli, dobit ćete što se mene tiče u ponedjeljak, dakle detaljno objašnjeno, napisano u pisanom obliku na mail ili kako se već dostavlja. Dakle, apsolutno, mislim, nema tajni, ali sve što ste tražili pobrojano dobit ćete u pisanom obliku na vašu adresu. Evo, ja ću samo pokušati kratko zaista vas uputiti gdje možete naći točan i vrlo iscrpan, detaljan i transparentan odgovor. Dakle, kada u nekom izvješću napišemo brojku koja je nula, a vidite u uvodu da je rebalansom svedeno na možda desetke tisuća kuna, onda damo i vrlo iscrpno obrazloženje. Obrazloženje za energetsku obnovu osnovnih škola i dječjih vrtića sadržano je od stranice broj 446 pa nadalje, gdje počinje razdjel Upravnog odjela za graditeljstvo, energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša u onoj točci koja je bila prije ove, a govori se o izvršenju proračuna. Dakle, obzirom na dinamiku realizacije prijave projekata energetske obnove ovih škola, koja je ovdje taksativno opisana, samo ću reći zadnji ključni datum, 9.9. su otvorene ponude za izvođenje radova, znači za aktivnost energetske obnove koja se odnosi na aktivnost izvođenja građevinskih radova. Sve ostale aktivnosti promidžbe, vidljivosti, nadzora, upravljanja projektom su puno ranije bile. Iz dalje iscrpnog izvješća vidite točno kolike su iznosi tih ponuda i kakva su odstupanja, negdje veća, negdje manja u odnosu na procijenjene vrijednosti. Vrlo detaljno je na nekih 5 stranica ili 6, možda i 8 u ovom izvješću opisano što se dogodilo sa planiranim pozivom Ministarstva regionalnog razvitka i fondova Europske unije vezano za redni broj prijave za sufinanciranje projekata. Isto tako je obrazloženo da svi ti projekti kreću i počinju se realizirati u ovoj 2020. godini nakon što su se proračunski realocirala raspoloživa sredstva. Praktično, dvije energetske obnove škola su u tijeku, jedan vrtić je jučer uveden u posao, a u ponedjeljak se uvodi izvođač i na drugom dječjem vrtiću. I radovi će biti gotovi do rujna ove godine, dokle je rok provedbe projekta. Hvala pročelnici i zaključujem raspravu. Prelazimo na glasanje. Pod točka A stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o izvršenju programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 21 glasom za, 9 protiv i nitko suzdržan. Pod B stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o realizaciji programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Osijeka za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Isti omjer glasova, 21 za, 9 protiv, nitko suzdržan, izvješće je prihvaćeno. Pod C, stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o realizaciji programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju na području grada Osijeka za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Izvješće je prihvaćeno s 21 glasom za, 9 protiv, nitko suzdržan. Pod D. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o realizaciji programa javnih potreba u osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti na području grada Osijeka za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Izvješće je prihvaćeno s 21 glasom za, 9 protiv, nitko suzdržan. Pod E. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o izvršenju programa javnih potreba u sportu na području grada Osijeka za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržanih nema. 21 glas za, 9 protiv, nitko suzdržan. Konstatiram da je izvješće prihvaćeno. Pod F. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o realizaciji programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu grada Osijeka za 2019. Tko je za?
Protiv? Suzdržani? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno s 21 glasom za, 9 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na točku 5 dnevnog reda. Izvješće pod A, izvješće o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture za 2019. Predlagatelj gradonačelnik, obrazloženja da će pročelnica Belajđić, pročelnik Gregoran, pročelnik Kučan i pročelnica Mlinarević, Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od nekog od pročelnika? Ne treba, otvorim raspravu. Uvaženi vijećnik Milan Opačak, izvolite. Hvala lijepo. Ja ću se osvrnuti na dva izvješća. Znači, program građenja komunalne infrastrukture. Malo ćemo proletiti po njemu. Ovako. Izgradnja infrastrukture, biciklistička, trčkačka staza, promenada. Ne kažem da nije lijepo, ukusima se ne raspravlja. Ima različiti razmišljanja i mišljenja, ali ne znam da li je bilo 4 milijuna i 431 tisuću kuna potrebno u ovom trenutku za izgraditi ovo. Mislim da ima prioritetni gradski četvrti i mjesni odbora gdje su se mogli utrošiti potrebnije novci. Kad govorimo o izgradnji dječjih igrališta, bilo bi dobro da neko pogleda i dječje igralište u ulici Grgora Niskog u Josipovcu, da mu je potrebna ograda pa da se sanira, da djeca mogu tamo, da ne mogu ulaziti životinje i tako dalje. Mislim da je to, da bi bilo potrebno. Ovdje kad gledamo od izgradnja reciklažnog dvorišta Donji grad, nema smisla spominjati kako je to bilo i šta je bilo u protekloj godini. Izgradnja biciklističkih staza, vidim ovdje da ide prema Tenji, što me izuzetno veseli, tamo ima veliki broj prijatelja i drago mi da se svagdje radi. Isto tako bih volio vidjeti da se nešto ide prema mom Josipovcu, ali isto tako bi je žao što je prošli puta na onaj jedan mali, amandman koji sam imao na 200 tisuća kuna da se napravi samo projektna dokumentacija, pa ako Bog da neka se skupe neki novci da se napravi, ni od toga ništa, zaboravio sam reći da je u ime kluba. Isto tako, kad gledamo izgradnja oborinske odvodnje, ovdje vidimo da je naručena izgradnja projekta rekonstrukcije cijevnog propusta preko kanala Petruš u Višnjevcu i tako dalje. Ne vidim da se spominje ovaj i Josipovac, a isto tako spominje se da projekt nije napravljen ili nije mi jasno, ali to ćemo na ovom drugome. Tako da s ovim definitivno nisam zadovoljan, jer smatram da treba pametnije i razboritije razmišljati o prioritetima da bismo dobili onu rečenicu koju jutros neko rekao, a to je da imamo ravnomjeran razvoj svih gradskih četvrti i mjesnih odbora. Osvrnut ću se također na izvješće programa komunalne infrastrukture za 2019. To ćemo pod drugom točkom. Ovdje je odvojena rasprava. Aha, odvojena, pardon. Da, ovdje je samo A. Pa ispričam se. Može sve u redu. Da li se još netko javlja? Ne javlja se nitko. Pročelnica Belajđić će dati komentar, odgovor. Zaista mi je drago imati priliku dati odgovor, jer nisam imala priliku uvodno dati obrazloženje, pa ću ovo iskoristiti da odgovorim i na jednu netočnu informaciju kada se govorilo o realizaciji proračuna, kad je riječ o upravnom odjelu za graditeljstvo i energetsku učinkovitost, gdje se komentirao pad planiranog proračuna u prošloj godini. Ja sam ga također na toj famoznoj 446. stranici istakla u postotku i konstatirala da je u upravnom odjelu za graditeljstvo prošle 2019. realizirano 64 milijuna kuna u odnosu na 51 koliko je bilo 18. To je vrlo jednostavna matematika.
negdje oko 13,5 milijuna kuna više nego 2018. godine. Neovisno koliko je bilo planirano, naša realizacija unutar samoupravnog odjela za graditeljstvo je povećana za preko 26%. Od tih ukupnih 64 milijuna ovim programom uređenja, programom građenja komunalne infrastrukture planirano je 22 milijuna, realizirali smo od toga 20, a 19,8 utrošili u realizaciju, znači 99%. Kada spominjate trkaču stazu, ona zaista nije stvar ukusa i o ukusima se ne raspravlja, ali ovdje nije stvar ukusa. Ovaj materijal je izvješće o izvršenju programa građenja koje ste vi kao gradski vijećnici donijeli za prošlu godinu, u kojoj je upravo ta trkača i biciklistička staza na promenadi bila planirana programom, znači odlukom gradskog vijeća, a na upravnom tijelu, gradonačelniku kao izvršnom tijelu je da to provede. Što smo uspješno proveli, u roku završili. Što se tiče ostalih razvojnih projekata, ti razvojni projekti vezano za Josipovac, biciklističke staze i tako dalje, se rješavaju u sklopu jednog zaista krasnog projekta koji realiziramo u suradnji sa Hrvatskim vodama, odnosi se na cijelu obalu starog korita rijeke Drave i ostalih projekata kojima definiramo ne samo biciklističke staze, nego i cestovne prijelaze, mostove koji su godinama bili zapušteni, derutni i u okviru toga projekta koji zajednički počinjemo realizirati od Poganovačkog kanala pa do starog korita rijeke Drave ćemo rješavati i ostalu infrastrukturu. Evo, toliko. Hvala pročelnici. Repliku ima vijećnik Opačak. Zahvaljujem pročelnice Bilađić na odgovoru. Poznate su mi te informacije. Drago mi je što Željko tu sa, što surađujete s Hrvatskim vodama i što se taj dio tamo radi, ali moje konkretno pitanje nije bilo na biciklističku stazu koja će ići po nasipu, nego na biciklističku stazu koja bi išla kroz mjesto Josipova. Znači u samu cestu gdje bismo mogli dobiti brži pristup do sredine Višnjevca ili tamo do onog dijela gdje možemo doći do tramvaja, s obzirom da mi smo tamo bez tramvaja i bez prometa kako treba. Hvala lijepo. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu i stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o izvršenju programa građenja komunalne infrastrukture za 2019. godinu. Tko je za? Marija. Protiv? Suzdržani? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 21 glasom za, 10 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na podtočku B dnevnog reda, izvješće o izvršenju programa održavanja komunalne infrastrukture za 2019. Obrazloženja daće pročelnik Gregoran. Odbor za financije, gospodarstvo i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Milan Opačak, izvolite. Hvala lijepo. Ovdje konkretno me zanima, s obzirom da ovdje imamo razdjel, šta je i koliko utrošeno, koliko je realizirano. Mene zanima održavanje sustava oborinske odvodnje. Imamo 2 milijuna kuna u programu. Izvršeno je 13.000, znači praktički ništa. Moram napomenuti, i dalje imamo gdje se spominje izdaci za projekte i tehničku dokumentaciju, gdje nam se kaže da su napravljeni određeni projekti i da ti projekti kasne. I ovdje kaže planirana sredstva programom u iznosu od 2 milijuna kuna nisu utrošena iz razloga što nisu na vrijeme završeni projekti oborinske odvodnje s obzirom na veliki obuhvat snimanja terena u naselju Svetog Luka u Josipovcu, Eugena Kvaternika u Višnjevcu, ulici Bana Jelačića i Svačićevoj ulici u Višnjevcu. Ne mogu shvatiti da se ne može napraviti u dvije godine, možda ima čak i više od dvije godine kad smo pravili onu preskonferenciju, ma ima i više, za one poplave što imamo u kvartu. I poslije toga uvijek moramo strepiti
dizati sve stvari. Ne mogu vjerovati da se ne mogu napraviti i kako može grad Osijek dopustiti da neko, ako smo nešto ugovorili, znači imate plan, rok koji se mora nešto odraditi. Meni nije jasno zašto nisu projekti napravljeni, evo prva stvar. A druga stvar, zašto se to ne realizira, jer to je nešto, pogotovo smo sad dobili i Retvalu, tamo ovo naselje. Mislim da je ovo nešto što je prioritet. I još jedna stvar koju bi samo htio ukazati. Nadam se, ne znam ili direktor ukopao ovdje, mislim sam ga jutros vidio, ali nisam ga sad vidio. Održavanje groblja. Mislim da u zadnji 5 godina nisam vidio da je tako, neću reći uništeno, nego da je tako da se ne održava groblje svaki puta, već sam 3 puta ili 4 upozoravao na gradskom vijeću i kao da nekoga to boli briga. Znači i ovi danas smo morali pisati, tražiti dopise da dođu pokositi. Prva stvar, ne održavaju groblja, druga stvar, ono što održe, što pokose, grobovi svi naših najmilnijih budu toliko prljavi da se oni ne udostoje proći krpicama sa strane i da to naprave. Ja mislim da mi njih dobro plaćamo za to, subvencioniramo i mislim da oni su potrebi raditi svoj posao. Evo, to je kritika i zaradi toga neću podržati ovo. Hvala. Hvala vijećniku. Uvažena vijećnica Sanda Pašold, izvolite. Po točkom izvršenje proračuna za 2019. Pročelnik Krmpotić je rekao dakle, da je ova 2.400.000 kuna razlike zapravo bio nekakav manjak prihoda, ali nismo dobili obrazloženje uslijed čega je nastao taj manjak prihoda. Mislim, dosta je to veliki iznos da bi on samo nestao. Jel? Pa evo, molim ako može pročelnik... Ne znam, ali trebali ste reagirati onda na vrijeme. Molim? Pa zašto niste rekli na vrijeme? Pa to je prošla točka. Što? Pa to sad što govorim. Ovo što vam sada govorim je vezano za program održavanja komunalne infrastrukture. Dakle, u programu održavanja, to je sadašnja točka. Onda u redu. Jel u redu? Dobro, dakle, ja sam samo spomenula da je ona bila u točki koja je bila vezana za izvršenje proračuna, na što je odgovorio gospodin Krmpotić. Dakle, utvrdili smo u toj točki minus 2.400.000 kuna s naslova nenaplaćene komunalne naknade. Sada molim obrazloženje kako je došlo do toga da je 2.400.000 kuna ostalo nenaplaćeno s naslova komunalne naknade. Dobro, ali može i pročelnik Gregoran, izvolite. Bila je jednostavno smanjena naplata od očekivane i mi smo koncem godine u studenom i prosincu negdje oko 4000 rješenja za prinudnu naplatu prema neplatišama uputili, tako da gospodin pročelnik Krmpotić je objasnio dakle, da smo imali redovno punjenje prvu polovicu godine, da onda taj prihod počeo padati, očigledno su neredovite platiše se pojavile i mi smo sva rješenja za prinudnu naplatu izdali, tako da, kao što je rekao gospodin Krmpotić, mi ćemo to vjerojatno ove godine naplatiti. Što se tiče Josipovca, mi imamo sad te projekte, ali oni su došli u doba kad više nije bilo uputno početi raditi radove i zato smo tu priču ostavili za ovu godinu. Nisu sredstva propala, ako ste vidjeli dakle, u obrazloženju programa, sredstva su prebačena u 2020. godinu i mi ćemo ove godine to realizirati. Tako da bez brige, problem Josipovca i Višnjice, vi i ja smo prošli više puta, dakle ta oborinska odvodnja tamo je stvarno tako kako je, nema smisla ići na neke minimalne interventne ovako radove, nego cjelovito riješiti taj problem, bit će ove godine. Dakle, sredstva nisu propala, sredstva su u programu za ovu godinu i bez brige. Hvala pročelniku, zamjenik gradonačelnika će dati odgovor, komentar. Samo kratak odgovor na vijećnika Opačka što je rekao vezano uz održavanje groblja. Činjenica da se kasnilo u ovih mjeseci nešto, to nije sporno. Razlog je tome što su ekipe unutar ukopa radile u 3 tima, a radili su isključivo zbog toga ako se netko zarazi, jedan tim kompletno ispada, nismo to smjeli dovesti u pitanje. Znači tu je došlo do toga i od toga ne bježimo. A što se tiče ovog održavanja i da se nekvalitetno održava u smislu da ostaje nepokušeno, ja imam isto i svoje obitelji članove na nekoliko, jel? Groblja, to nisam primijetio, ja vas molim, evo, osobno meni, ukoliko tako nešto ostane neuredno, samo fotka groblje i
to će biti riješeno. Evo, kažem, na tu primjedbu ne mogu, a što se tiče ovih, radili su u timovima i nisu sve stizali pokriti sa manje ljudi. Hvala. Što imate repliku? Replika, uvaženi vijećnik Kopačak, izvolite. Dograđe, hvala, poslaću vama direktno, ali ono što me zabrinjava, a to je da jedan te isti problem iznosimo više puta, bilo to za ukop, bilo to za vrtiće, jer svaki puta imamo da i od toga ništa. Znači, možemo i vratiti unazad sjednice, vidjet ćete da sam govorio, znači kad pokose, sva grobna mjesta budu u katastrofalnom stanju. Mislim da to njima nije sporno, da biste vi to mogli, to je mizerija, ali da vi to možete dogovoriti sa direktorom da se to odradi. Evo, zahvaljujem. Naravno da možemo, nema tu problema, samo... Sve jasno. Ja nisam doživio tamo iskustvo. Mislim da je sve jasno. Evo, ja ću to riješiti, hvala. Ok, hvala vam, sve jasno. Da li se još netko javlja za raspravu? Ako ne, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o izvršenju programa održavanja komunalne infrastrukture za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno sa 21 glasom za, 10 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na podtočku C dnevnog reda, izvješće o izvršenju programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2019. godinu. Obrazloženja ovdje dat će pročelnici Belajđić i Alerić. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik profesor Tomas, izvolite. Evo, poštovani kolegice i kolege, što se tiče raspodjele sredstava spomeničke rente u 2019. u materijalima sam našao da je uprihodovano 78,86%, a da je za rashod realizirano, dakle, samo 44,1%. Pa sad mene zanima zašto je to tako, jer čini mi se da i ovih proteklih godina se slično realizira ova raspodjela spomeničke rente, dakle, nedovoljno. Zašto je tome tako godinama? I prema ovome, ono što je rečeno, da se baš izuzetno može biti zadovoljno sa realizacijom proračuna za 2019. ne stoji. Hvala. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja za raspravu? Uvaženi vijećnik Marinko Miloš, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani dogradonačelnici, kolegice i kolege vijećnici. Nastavno na ovo što je profesor Tomas, vijećnik Tomas, rekao, raspodjela sredstava spomeničke rente u prvom redu već dugo, pogotovo u ovom izvješću, me ne zadovoljava. U tom dijelu, da, gradska pročelja, kako svi znamo, još od rata gradska pročelja nose tragove, tako da samo središte grada vapi za obnovu gradskih pročelja i fasada. U ovom raspodjeli sredstava planirano je 2 milijuna i 335 tisuća kuna za rekonstrukciju gradskih pročelja i spomenika kulture, od toga je realizirano samo 701 tisuća kuna. Prema tome, to je ogroman disrazmjer, negdje oko samo 30% je 30% je utrošenih sredstava. Mislim da bi mi svi ovdje, kolege vijećnici, morali dati svoj doprinos, morali bi se zauzeti da ova sredstva koja su namijenjena za obnovu pročelja, da nam grad konačno izgleda onako kako treba. Da se ti ožiljci od rata saniraju i da konačno uže središte grada dobije izgled kakav treba. Hvala. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja? Pročelnica Belajđić će dati komentar, odgovor. Da, uvaženi vijećnici su apsolutno
dobro konstatirali da je ovaj program zadnjih godina i tako u kontinuitetu jedini program koji zapravo ima izvršenje ovako niskih razmjera. Zamislite onda koliko smo više realizirali sve ostale programe kad je ukupna realizacija u odnosu, znači, cijelog ovog upravnog odjela koji ovo sve vodi, veća za 26% nego 2018. Ali sad ću vam dati obrazloženje zašto je spomenička renta ovako sporo realizirajuća. Dakle, najveći dio iznosa spomeničke rente godinama planiramo sukladno projektu obnove kulturne baštine, znači onih projekata koje grad sufinancira do iznosa 500.000 kuna. Programom koji je također poznat ovom vijeću, ali ga ono i usvojilo, i odredbama tog programa sredstva se troše na način da onaj tko od grada zatraži, znači iznos sufinanciranja, ima obvezu iz drugih izvora realizirati prvo i naplatiti radove, a tek na kraju tih radova sredstva zatražiti od grada Osijeka. To je sličan model kao što ga ima ministarstvo prilikom energetske obnove. To znači da mi cijelo vrijeme, sukladno listama koje su vam javno dostupne na stranicama grada, moramo imati u pričuvu sredstva kada pojedini vlasnici pročelja završe radove i zatraže po zaključenim ugovorima sredstva. To je jedan od razloga, naveden je u obrazloženju, piše onako da je dinamika realizacije tih sredstava koje se vide u ovom programu i da nakon realizacije svih ostalih izvora financiranja od pojedinih vlasnika. Dakle, od 3 milijuna koliko je obično planirano, na tu se obnovu pročelja odnosi 2 milijuna, to je 2/3 programa i ovaj odgovor mislim da zadovoljava recimo 60% onog podbačaja. Ostali dio se odnosi na projekte u kojima moramo imati potporu ostalih dionika, odnosno suvlasnika. Kada je spominje se centar grada, 2 godine za redom u ovom izvješću u obrazloženju navodimo da je za realizaciju gradske i sveučilišne knjižnice potrebno preko 3 milijuna kuna za obnovu, ali naravno ukoliko se uključe i svi ostali vlasnici, odnosno suvlasnici objekta. Sličan objekt koji nije u gradskom vlasništvu, samo da pokažemo kakvim je iznosima riječ, kad je riječ o obnovi kulturne baštine, ne samo da je skupo, kompleksno, dugotrajno, pod konzervatorskom zaštitom itd., je situacija sa zgradom glavne gradske pošte. U gradu Osijeku nije gradska imovina, nijedna institucija kakve su Hrvatske pošte nije iznašla načina da to isfinancira. I to su evo razlozi zbog čega ide sve tako sporije. Razmatrali smo i sami svjesni ovih situacija na koji način ta sredstva utrošiti. One se sukcesivno pune, vidite da je zakonom propisano da 60% ide jedinice lokalne samouprave, 40% ministarstvu. Dalje ćete vidjeti u izmjenama programa i ovim odlukama vezano za COVID da je i država, dakle, ustegnula 2 mjeseca plaćanja ovih obveza. Ovo su obveze koje se sporo naplaćuju, dugoročno, obnove traju dugo, a da bi krenuli u realizaciju jednog takvog projekta morate imati, uvjetno rečeno, sva potrebna sredstva da krenete u postupak rekonstrukcije. Znači, dugoročno ćemo morati iznaći način kako ćemo fokusirati sva ta sredstva zadnjih godina na obnovu jednog jedinstvenog objekta. Hvala pročelnici. Da li se još netko javlja? Ako ne, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno s 21 glasom za, 9 protiv, nitko suzdržan. Prelazimo na podtočku D, 5. točke dnevnog reda, izvješće o izvršenju programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku za 2019. Obrazloženje da će pročelnici Kučan, Belajđić, Gregoran i Slunjski. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od nekog od pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje zaključak o prihvaćanju izvješća o izvršenju programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku za 2019. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih?
21 glas za, 9 protiv, nitko suzdržan. Konstatiram da je izvješće prihvaćeno. Prelazimo na pod točku E, pete točke dnevnog reda, izvješće o izvršenju programa korištenja sredstava ostvarenih od zakupa, prodaje, prodaje izravnom pogodbom i davanja na korištenje izravnom pogodbom poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu Republike Hrvatske za grad Osijek u 2019. godini. Obrazloženja dat će pročelnik Krolo. Odbor za financije i gospodarstvo nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od gospodina Krole? Ne treba, otvorim raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje zaključak povodom razmatranja izvješća o izvršenju programa korištenja sredstava ostvarenih od zakupa, prodaje, prodaje izravnom pogodbom i davanja na korištenje izravnom pogodbom poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu RH za grad Osijek u 2019. Tko je za? Protiv? Suzdržani? 21 glas za, 9 protiv, nitko suzdržan. Konstatiram da je izvješće prihvaćeno. Prije nego što pređemo na točku 6 dnevnog reda koja se tiče rebalansa, određujem stanku od 10 minuta. Hvala. Nastavljamo sa sjednicom, molimo vijećnika da se vrate. Možemo? Nastavljamo dalje, prelazimo na točku 6 dnevnog reda. Molim vas. Pod točka A, prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Osijeka za 2020. godinu i projekcija za 2021. i 2022. Pod točka B, prijedlog odluke o izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2020. godinu. Gradonačelnik je utvrdio navedene prijedloge, dostavlja gradskom vijeću na razmatranje i donošenje. Potrebna obrazloženja dat će pročelnik gospodin David Krmpotić. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarna pravna pitanja, Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina i Odbor za mjesnu samoupravu razmatrali su navedene prijedloge, nisu imali primjedbi. Predlažem zajedničku raspravu za podtočke A i B, a glasovanje zasebno. Jeste li za takav prijedlog? Molim vas, podignite ruku ako jeste. Hvala jednoglasno. Pozivam pročelnika Krmpotića da nam da uvodno obrazloženje. Izvolite. Evo, lijep pozdrav svima još jednom. Dakle, već smo danas pričali s obzirom na krizu i na sve ono što se u Hrvatskoj i u svijetu događa u zadnjih nekoliko mjeseci. Odlučili smo se za nešto raniji rebalans. Kao što je zamjenik gradonačelnika spomenio, postoji mogućnost da ove godine zbog neizvjesnosti koja u ovom trenutku vlada, imamo i više od dva rebalansa proračuna koje smo do sad uobičajeno imali. Tako da ovim rebalansom pokušali smo se fokusirati na što bržu i što kvalitetniju pomoć našim gospodarstvenicima, zatim zaštite funkcioniranja čitavog gradskog sustava, a onda ujedno naravno i prilagodba svih naših očekivanih prihoda za ovu godinu. Ukupna proračunska masa se smanjuje za 5,8 milijuna kuna, te se ukupni plan za ovu godinu planira na razini 807 milijuna kuna. Naš najveći prihod, znači porezni prihod, smanjujemo za 15,3 milijuna kuna. Mi smo sada napravili već analizu travnja, koji je u stvari prvi mjesec koji je zahvaćen krizom. Tu nam je 3,6 milijuna kuna manji prihod od onoga što smo mi u ovoj godini planirali. Naravno, to smanjenje će se vrlo vjerojatno nastaviti i kroz sljedeće mjesece. Do kada će trajati kriza, i sami svi svjesni, dosta nam je teško prognozirati. Ono što je dobro, da smo mi u prva tri mjeseca imali ostvarenja bolja od plana, tako da i tu imamo određenu malu razliku koju možemo iskoristiti u ovom periodu krize. Dakle, osim poreznih prihoda koje smanjujemo za 15,3 milijuna kuna,
Smanjili smo i sve ostale prihode koji su vezani za mjere koje je gradonačelnik donio, a na temelju prošlog vijeća i odluka koje je donijelo gradsko vijeće. Pa smo tako smanjili naša očekivanja od zakupa poslovnog prostora za 1,5 milijuna kuna, zatim zakupa javnih površina, spomeničke rente, spomeničku rentu dijelimo sa Ministarstvom kulture, pa nakon što je Ministarstvo kulture donijelo svoju odluku, mi smo donijeli svoju i išlo sa smanjenjem od 1,1 milijun kuna. Također, smanjili smo i očekivanja od komunalnog doprinosa, njih smo smanjili za 4,6 milijuna kuna, a naše najveće smanjenje namjenskog prihoda vezano je za komunalnu naknadu, nju smo smanjili za nešto iznad 10 milijuna kuna. S jedne strane, to smanjenje je vezano za ovaj pomoć gospodarstvenicima, a s druge strane, i zbog prilagodbe određenih ostvarenja u prošloj godini. Ukupna proračunska svota nije se smanjila u istom obimu u kojem smo smanjivali naše prihode, iz razloga što smo imali preneseni višak u iznosu 24 milijuna kuna. Uz to, iz prethodne godine prenijeli smo ugovorene, a nerealizirane kredite u iznosu od 5,3 milijuna kuna, te refundacije pomoći za EU projekte koje su iznosile 6,3 milijuna kuna, odnosno koje akceptiramo ovim izmjenama u iznosu od 6,7 milijuna kuna. Osim 10 milijuna kuna koji ovim rebalansom ukupno osiguravamo za poduzetnike, osigurali smo i 3,6 milijuna kuna za funkcioniranje naših poduzeća, onih koji su najviše u ovom trenutku pogođeni krizom. Radi se o GPP-u za koje osiguravamo nekih 3,1-3,2 milijuna kuna, preostala sredstva za tržnicu. Također, osigurali smo dodatna sredstva i za dječje vrtiće u iznosu od 1,9 milijuna kuna. Kako bi pomogli proračunu i uravnoteženosti proračuna, u razgovoru sa sindikatima smanjili smo materijalna prava zaposlenih u gradskom sustavu, znači u gradskoj upravi, u ustanovama i gradskim poduzećima za 5,4 milijuna kuna. S tim da moram naglasiti, kada bi se pun obim prava koja su imala poduzeća i djelatnici grada isplatio u ovoj godini, taj iznos bi u ovoj godini dosegnio gotovo 10 milijuna kuna. Tako da je i to de facto jedna vrsta uštede za ovu godinu. Smanjili smo, iako je u prethodnim raspravama bilo rečeno da rezovi možda nisu bili dovoljno snažni, smanjili smo izdvajanja za sport za 1,3 milijuna kuna, odgoj i obrazovanje za 1,5 milijuna kuna, kulturu za nešto iznad 600 tisuća kuna, socijalu i zdravstvo za gotovo milijun kuna, gospodarenje imovinom 840 tisuća kuna, te otplate kredita i druge financijske rashode za 2,8 milijuna kuna. Također, smanjili smo zbog smanjene komunalne naknade i ulaganja u mjesne odbore i gradske četvrti, koji su smanjeni za 6,5 milijuna kuna, te održavanje nerazvrstanih cesta, javnih zelenih površina i fontana. U ovom prvom rebalansu zaista smo pokušali smanjiti sve ono što u ovom trenutku nije nužno za funkcioniranje cijelog gradskog sustava. Postoje naravno još mjesta za uštede i ukoliko bude potrebno, i što se tiče materijalnih prava djelatnika, gdje apsolutno moramo razgovarati ukoliko bude potrebe sa našim predstavnicima sindikata, ali i po svim resorima još postoji određena mala mogućnost za uštedu ukoliko ona bude potrebna. Za kraj bih samo rekao da smo povećali sredstva za civilnu zaštitu na iznos od gotovo pola milijuna kuna, te da smo i proračunsku zalihu povećali za 200 tisuća kuna u slučaju nekih nepredviđenih okolnosti. Evo, za uvodno toliko, pa možemo razgovarati u raspravi. Zahvaljujem pročelniku i otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Željko Kovačević, izvolite. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, znači na dnevnom redu je rebalans proračuna grada Osijeka za 2020. godinu.
O samim motivima donošenja, evo, ne bih to ponavljao, dosta je bilo govora već riječi sa ove govornice, rekao je pročelnik, govorio je dogradonačelnik. Znači, mi smo očekivali rebalans, svakako, jel? Međutim, i da nije bilo krize, uobičajeno da bi se, da se taj rebalans radi prvi već u šestom mjesecu. Ja za početak moram podsjetiti da Klub vijećnika HDZ-a nije podržao proračun grada Osijeka za 2020. godinu i s argumentacijom kakva je bila, da sad to ne ponavljam. A ovaj rezultat, znači, ovog rebalansa je kriza, znači uvjetovana pandemijom, je li? I znači mi se nalazimo u jednom kriznom upravljanju, tako. Motiv za proračun je uravnoteženje prihodovne i rashodovne strane, poticanje gospodarstvenika i tako dalje i tako dalje. Slažemo se, znači trebamo poticati gospodarstvenike uvijek, moramo što je moguće više maksimalno čuvati radna mjesta, jer zapravo oni su zapravo taj potencijal, to je već i naglašeno s ove govornice, za što je brže mogući izlazak iz krize. Već na moj vijećničko pitanje, jasno je u kojem smjeru razmišljam i ja i u kojem smjeru razmišlja Klub vijećnika HDZ-a grada Osijeka. Smatramo da se ova rashodovna strana praktično koja se tiče subvencija, odnosno ušteda na puno više stavki, a i samoga funkcioniranja grada Osijeka po našem mišljenju nije dovoljno ostvarila. Naše mišljenje je da u takvim kriznim trenucima prije svega treba štediti na sebi, znači na upravi, na racionalizaciji sustava. Kada to onda nije više moguće, onda idemo, ako treba i nekakva kreditna zaduženja, onda idemo po nekakvoj analogiji i u sve ono drugo što je potrebno da se taj kompletan proračun uravnoteži. Ono što je bitno, želimo naglasiti da nismo zadovoljni, znači prije svega ovom dijelom koji se tiče racionalizacije gradske uprave, jer stiče se dojam da su se sve zapravo uštede, a koje su bili na ovoj elektronskoj sjednici gradskog vijeća, slomile u principu preko komunale, znači preko komunalne naknade, preko smanjenja od komunalnih doprinosa, koji jednim dijelom je rezultat smanjenih gospodarskih aktivnosti. Praktično smo ugasili rad vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora, mislim to ono praktično, oni u ovom trenutku ne postoje. Izostala se ova makar na simboličnoj razini, ovo što je govorila i kolegica Pašul, da na kojoj su tragu bila i naša vijećnička pitanja, zapravo od odustajanja od naknade za savjete, za upravna vijeća i za nadzorne odbore, čime bi se poslala jasna poruka. Jasna poruka, a jasna poruka bi bila, znači, solidarnost. Znači, solidarnost je ključna riječ koja bi trebala okarakterizirati proračun. Ovako se stječe dojam, mada vi kažete da je to sad prvi draft, ono da jasno idu i drugi i treći, da ćete analizirati u kasnim koracima i ove druge stvari. Nisam siguran da se pripremate dovoljno za racionalizaciju rada gradskih poduzeća. Ne bih želio komentirati ponaosob i rekao sam i u istupu ranije da neka jednostavno nisu mogla proći bez povećanja subvencije iz objektivnih razloga, ali ima i oni koji čitav niz godina sustavno, kontinuirano povećavaju svoje subvencije na proračun grada Osijeka. Znači, Klub vijećnika HDZ-a je načelno podržava sve one potpore, one koje idu prema racionalizaciji poslovanja. Smatramo da su nedovoljne. Sve one potpore koje idu prema gospodarstvenicima treba težiti da postignu što je veći sinergijski učinak sa ovim mjerama koje je poduzima Vlada Republike Hrvatske. Ali iz ovih razloga koje sam rekao, znači mi nećemo podržati ovaj rebalans proračuna grada Osijeka 2020. godinu, jer smatramo da nije postavljena dovoljno jasna poruka solidarnosti, smatramo da nije se rashodovna strana na razini gradskih poduzeća, proračunskih korisnika, nije se više zagrabilo u to, da se sve svelo samo na to da se ovaj komunalni dio proračuna preispituje. Time imamo i ovaj dio da se zapravo te
završavam, zaboravio sam reći, da se ove komunalne investicije koje su zapravo namjenski dio proračuna smanjuju. Jesmo zato da se, ako je treba, i da se dignu krediti, da se potaknu investicije, jer one su zapravo jedina garancija da ćemo što je prije i što je bezbolnije iz ove krize izaći. Hvala lijepo. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja za riječ? Uvaženi vijećnik Milan Opačak. Hvala lijepo. Slušao sam pozorno pročelnika Krmpotića. Vidim da on očekuje smanjivanje od prihoda od poreza i prireza. Ali ono što mi nisam uspio dobiti informaciju, bar u ovom izlaganju, vidimo ovdje kratkoročni kredit od 10 miliona. Što bi to bilo? Vidimo da su potpore braniteljima iz Domovinskog rata smanjen za 330 tisuća kuna. Vidimo da je subvencija zračnoj luci sa 1 000 000 kuna stavljena na nulu. Ja mislim da i tamo ljudi rade, ali sam htio priupitati odmah u odgovoru i gradonačelnika, do gradonačelnika, jutro ste rekli bili da biste voljeli znati, da biste voljeli znati poslovanje zračne luke. Koliko ja imam informaciju da je direktor poslovanje izložio na kraj godine u gradskoj upravi. I isto tako bi volio znati da li vi imate svog predstavnika u nadzornom odboru. Ako imate svog predstavnika, onda ne vidim uopće da ta konstatacija je točna, jer ako je tako kao što kažete, to nije u redu, ali evo, mislim da imate odakle dobiti informacije. Jer ta zračna luka, ok, sad trenutno nema, ali da li se onda postavlja se pitanje da li je potreba gradu Osijeku. Ok, mi smo suvlasnici, to jest sa 20%, ako sam dobro, 25. Onda samim time pošaljete poruku da praktički niste potrebni. A mislim da je jedan grad veličine Osijeka i zapravo centar Slavonije i Baranje zaslužuje to, a ovo je nešto što su oni planirali uložiti u marketing i samim time u održavanje, a samim time i privlačenje budućih, kad se oporavi avio industrija, da imamo određene letove. Nadalje, vidimo, to smo malo iskomentirali jutros, da je plan, komarci su smanjeni za 700 tisuća, to smo već rekli da malo imamo bojazan, ali u redu. To tako da Željko je puno toga rekao oko komunale i ja se u potpunosti slažem i podupirem to njegovo razmišljanje. Prateći zemlje koje su bivše ekonomije, koje su inače ulagale, trenutno nije to ta situacija, ali recimo poslijeratna kad su padali određeni režimi, one zemlje koje nisu ulagali u svoju infrastrukturu, to jest nisu je obnavljali i održavali, na kraju ekonomija im je pala u krah. I samim time ova poruka da sve skinemo sa komunale, da praktički ne radimo ništa, mislim da nije dobra za nikoga, jer ništa ne ulažemo. Čisti primjer je Srbija. Srbija za vrijeme Miloševića, oni uopće nisu ulagali puteve, imaju najgore puteve, dok smo mi ulagali, održavali i imamo danas i najbolje autoceste. Nadalje, ono što mi jako žalosti, što ovdje vidim, to me podsjeća na onu reklamu davno, nekad prije 15. godina, ona bila je reklama ledolina, kreme kakve nema, tako i ovo, kad dođemo do ovog našeg kružnog toka, opet je skinut je sa ovoga, znači praktički se neće ništa raditi, komunala ništa, program prioriteta gradski četvrti je skresan sa 8 miliona, 8.800.000 na 6,5 miliona, što smatram da nije baš dobro, jer smo praktički smo doveli u poziciju da se ništa neće raditi. Možda se moglo naći bolje neke stavke skiniti,
ima dosta toga na društvenim djelatnostima, isto tako i na gradskom uredu grada gdje se neke mogle skinuti određene stavke, a isto tako i ove danas mjere koje smo predložili da svi zajedno podnesemo određeni dio, što smatram da bi bilo dobro i poruka građanima i svima nama. Tako radi toga ja osobno, a i klub vijećnika neće moći podržati ovaj rebalans. Zahvaljujem. Hvala vijećniku, zamjenik gradonačelnika. Što se tiče zračne luke, evo bit ću kratak, tu ću pokušati odgovoriti. Kad je imenovan direktor zračne luke Osijek, neko vrijeme od početka smo imali neku komunikaciju i sasvim je normalno da na suvlasništvo grada Osijeka od 25%, makar gradonačelnik ima sve informacije, ne samo preko nadzornog odbora, jer predstavnik nadzornog odbora ne dodjeljuje sredstva, nego dodjeljuje odlukom gradonačelnika grada Osijeka. Od možda već godinu i po, apsolutno nikakvim namjerama i budućoj strategiji zračne luke, ja nisam osobno dobio ni pismeni trag, niti u razgovoru s gradonačelnikom on ima bilo kakvu smjer u kojem će se zračna luka razvijati. Bili smo isto tako svi vidjeli u novinama novinske napise kada se otpuštalo određene djelatnike. Isto tako grad Osijek tome nije dao podršku. S druge strane, nismo dali ni s našim predstavnikom nadzornog odbora podršku za nova zapošljavanja, no unatoč tome stavi se pred gotov čin i to se radi. Pa onda možemo isto govoriti o racionalizaciji poslovanja. S treće strane, zna se ko je najveći vlasnik i da, žalosno je. Može se pogledati koliko je grad Osijek u proteklih godina davao dodatno sredstava zračnoj luci Osijek, a isto tako onda nek izađe kroz jedno izvješće koji su rezultati ostvareni kroz ta financijska sredstva. Koliko letova imamo, na koje destinacije imamo, s koliko letova je počelo kad je preuzeta zračna luka, do koje smo sad mjere došli, a evo moram reći sad prije početka ovog drugog dijela naše sjednice, o jednom, ja bih rekao, vrlo nelagodnom, odnosno nekulturnom ispadu direktora zračne luke Osijek na jedan neprimjeren način, pa prvo bi morao naučiti se nekim osnovama komunikacije, a kamoli kad traži neka sredstva od grada, a to je ono, znajte, dajte mi sredstva, a ja znam najbolje kako ću, to tako ne ide. Onaj od kog se traže sredstva i koji je suvlasnik, taj svakako ima pravo da odlučuje i da barem bude upoznat sa strategijom daljnjeg razvoja naše zračne luke. Hvala. Hvala zamjeniku. Replika, uvaženi vijećnik Kopačak. Hvala lijepo dogradonačelniče na odgovoru. Slažem se, možda postoji nekakva pogreška u komunikaciji, mislim da na interes svih nas da se to popravi, ali ono što je moja informacija, evo vi to provjerite sa dogradonačelnicom, da je direktor zračne luke bio na razgovoru u 12. mjesecu i izneo sve planove, to jest i sve sa dogradonačelnicom i sa pročelnikom Krolom, pa evo nek to onda provjerite sa njima, a i samim time sa gospodinom direktorom zračne luke Forgićem. Evo, ali se slažem da treba naći zajednički dijalog i da se treba biti svi upoznati sa svime, to apsolutno. Zahvaljujem. Hvala vama. Tko se još javlja? Pročelnik Krmpotić će dati odgovor, komentar. Evo nekoliko samo kratkih opaski. Što se tiče uštede preko komunale. Mi moramo jako paziti da imamo uravnotežen proračun ne samo u ukupnom iznosu, nego i po pitanju namjenskih prihoda. Ako je gradsko vijeće na prethodnoj sjednici donijelo odluku da oslobađa plaćanja komunalne naknade gospodarske subjekte s područja grada, i ako će to koštat pod navodnicima 8 milijuna kuna, onda s druge strane negdje se ta komunalna naknada mora smanjiti, odnosno samo trošenje se negdje mora smanjiti. Nadležni upravni odjel je predložio
da je u ovom trenutku važnije da se i dalje nastavi održavanje svih drugih funkcija, a da je najmanje u ovom trenutku bitno, da su najmanje bitni u ovom trenutku prioriteti, odnosno zadržani su u onoj nekakvoj minimalnoj razini koja je u ovom trenutku moguća. Ista je stvar i sa komunalnim doprinosom, odnosno poveznica sa kružnim tokovima. Ako očekujemo puno manji prihod od komunalnog doprinosa, onda moramo smanjiti neke investicije koje se rade iz tog komunalnog doprinosa. Naravno da ono što se realizira u većoj mjeri od onoga što u ovom trenutku očekujemo, daj Bože da se komunalni doprinos, da smo bili prekonzervativni, da se on ostvari u nekom većem iznosu, naravno da će se neka od tih investicija možda u drugom dijelu ove godine i dogoditi. Što se tiče kredita za likvidnost, vijećnik Opačak je to spomenuo, mi u ovom trenutku likvidnosno dobro stojimo kao grad. Kraj godine je bio nekih 50 milijuna kuna je bilo sredstava na računu, kraj prvog kvartala je bilo otprilike čak i nešto više, nekih 52 milijuna kuna. Na današnji dan imamo oko 40 milijuna kuna na računu. Dakle, likvidnost u ovom trenutku dobro stojimo. Ja sam dosta konzervativan po tom pitanju i uvijek sam imao na raspolaganju između 10 i 20 milijuna kuna u zadnjih nekoliko godina. Koristili smo samo ono što je bilo krajnje nužno i potrebno. Vlada Republike Hrvatske, ovim putem im se zahvaljujem kao čelnik financija jednog velikog grada u Hrvatskoj, omogućila nam je beskamatni kredit za nedostajući prihod koji će se dogoditi. Naglašavam kredit. Ja bih radije da taj kredit ne povučemo i ne potrošimo, odnosno da sami uspijemo prebroditi ovu situaciju, a ako i povučemo dio tog kredita, da ga što prije vratimo. Naravno, ukoliko to ne bude dovoljno, a situacija likvidnostna se pokvari, ostaje nam i 10 milijuna kuna onih koje smo već imali u proračunu, koje možemo povući i od neke poslovne banke. U ovom trenutku imamo izvrsne uvjete kod poslovnih banaka, tako da nam je to jedna rezerva koju možemo prebroditi ovu situaciju. Ja se nadam da ćemo, spomenuli ste racionalizaciju u cijelom gradskom sustavu, ja se nadam da ćemo svi skupa uspjeti dovoljno izracionalizirati sustav, da ovu godinu završimo barem na nuli, odnosno da ne uđemo u nikakav deficit. Imali smo 4-5 godina situaciju da smo pokušavali stalno vratiti deficit od preko 40 milijuna kuna i znamo koliko je to opterećujuće za proračun. Sama rashodovna strana u tim trenucima vam bi bila ispod 400 milijuna kuna. Kad bi u ovom trenutku išli smanjivati proračun za 100-150 i više milijuna kuna, svakako bi građani u svakom segmentu života to osjetili. Evo, toliko što se mene tiče. Hvala pročelniku. Da li se još netko javlja? Ne, onda ću zaključiti raspravu i preći ćemo na glasovanje. Pod točka A stavljam na glasovanje prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Osijeka za 2020. godinu i projekcije za 2021. i 2022. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržani? Konstatiram da su izmjene i dopune proračuna grada Osijeka za 2020. godinu i projekcija za 2021. i 2022. godinu donesene sa 19 glasova za, 8 protiv i 2 suzdržana. Pod točka B stavljam na glasovanje prijedlog odluke o izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Osijeka za 2020. Tko je za? Protiv? Ima li suzdržanih? Konstatiram da je odluka donesena sa 19 glasova za, 8 protiv i 2 suzdržana glasa. Prelazimo na točku 7 dnevnog reda. Prijedlog programa izmjena i dopuna programa javnih potreba na području grada Osijeka za 2020. godinu. Pod A u kulturi, B tehničkoj kulturi, C predškolskom odgoju i obrazovanju, D osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti, E sportu i F socijalnoj skrbi i zdravstvu. Potrebna obrazloženja dat će pročelnici Alerić i Kristić. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno-pravna pitanja nisu imali primjedbi. Predlažem zajedničku raspravu, glasovanje zasebno. Jeste li za takav prijedlog? Jeste, hvala, jednoglasno. Treba li uvodno od pročelnika Alerića ili Kristića? Ne treba, otvorim raspravu.
Uvažena vijećnica Ivana Šojat, izvolite. Poštovani svi, moje pitanje upućujem gospođi dogradonačelnici, gospođi Gamoš, odnosi se na OLJK ove godine. Naime, u proračunu vidim da su sredstva, ako se ne varam, ispravite me ako griješim, povećana za 100.000 kuna za ovogodišnje Osječko ljeto kulture, a s obzirom na trenutnu zdravstvenu situaciju i pandemiju COVID-om, 19. S obzirom na činjenicu da OLJK nije festivalskog karaktera, budući da je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske propisalo kako će se festivali moći održati ovoga ljeta, pitam kakvi su izgledi da se OLJK dogodi, a osobito s obzirom na činjenicu da koliko znam i ja sam jedna od članica odbora OLJK-a ili me se u međuvremenu isključila, da ja to ne znam. Dakle, sastanaka nismo imali, pa programski ne vidim što bismo mogli uopće održati. Ja se iskreno nadam da griješim i da ne raspolažem dobrim informacijama. Eto, zanima me sudbina OLJK-a. Hvala lijepo. Hvala vijećnici. Poštovani vijećnik Opačak. Hvala lijepo, ja ću samo iskomentirati, to jest zanima me jedna stvar, znači izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju. Ovdje vidimo za rashodi za zaposlene da se povećavaju, pa me zanima iz kojeg razloga, evo, za šta to znači. Imamo 1.900.000, 1.630.000 i 270.000. E pa sam me samo zanima da se pojasni. Evo, hvala lijepo. Hvala vama. Da li se još netko javlja? Pročelnici, zamjenica, zamjenik, tko će? Zamjenica gradonačelnika, izvolite. Pa evo, svakako ću odgovoriti gospođi Šojat, a onda ću zamoliti pročelnika Alerića po potrebi da se uključi. Da, gospođo Šojat, vi ste član organizacijskog odbora OLJK-a 2020. godine, vi ste predsjednica odbora za kulturu grada Osijeka. Ja vjerujem da ste iz te pozicije itekako uključeni u sve na temu kulture, svih tema s predznakom kulture kada je riječ o gradu Osijeku. OLJK, Osječko ljeto kulture 2020. godine će se održati, termin smo za sada još uvijek, dakle je u stand-by-u, najvjerojatnije zbog svih mjera koje su na snazi i ne vjerujemo da će se tako brzo život vratiti u jednom danu u normalu. Za sada predviđamo održavanje 20. jubilarnog Osječkog ljeta kulture koncem 9. mjeseca. Nastupom od kada je, dakle, prvim danima svega ovoga prouzrokovanog COVID-19, pandemijom, koronavirusom, u gradu Osijeku smo donijeli, naravno, slušajući preporuke nacionalnog stožera i lokalnih stožera, donijeli odluku kako bi zaštitili i naše timove, tim A, tim B, sve zaposlenice i zaposlenike gradske uprave, donijeli smo odluku da se sastanci sa vanjskim članovima neće održavati u vrijeme dok traju sve ove mjere koje su na snazi. To ne znači da članovi organizacijskog odbora OLJK-a koji su u isto vrijeme zaposlenici gradske uprave svakodnevno ne komuniciraju, ne rade i ne planiraju što ćemo sve i u čemu ćemo sve uživati u OLJK-u 2020. godine. Prvom prilikom, kada nam mjere to dopuste, održat ćemo i organizacijski
biti odbor i prezentirati što smo sve to u ova dva mjeseca ili koliko potraje krize učinili po pitanju sadržaja OLJK-a 2020. godine, a učinili smo i radimo. Glede ovog financijskog dijela, zamolit ću pročelnika Alerića samo evo u par riječi ako može. Smijem ja odgovoriti odmah i da, može, dobro. Prvo ću onda na ovaj dio oko kulture, odnosno u vezi s Osječkim ljetom kulture. Sad, ispričavam se da ne ponavljam sve što je rekla zamjenica. Nitko, dakle, nije kontaktiran od organizacijskog odbora i svi koji su članovi, svi su i dalje članovi u ovom trenutku. To je jedna od naših kulturnih manifestacija. Samo ću povući jednu paralelu jer je tih upita bilo uz još tri iznimne sportske, dakle Pannonian Challenge, svjetski gimnastički kup i Crow Race za koje još uvijek, osim za Crow Race koji je predviđen za rujan listopad, ne znamo termin od organizatora, a grad Osijek jako aktivno u svima sudjeluje. Tako je isto i s Osječkim ljetom kulture. Nastojat ćemo ga, odnosno sigurno ćemo ga održati sukladno onome što mjere budu dopuštale. Neće biti vjerojatno u onom objemu u kojem smo mislili, ali zbog ove iznimno vrijedne obljetnice 20. mi ćemo to sigurno napraviti bez obzira što svjesno još uvijek nema festivalski karakter. Što se tiče razlike 100.000 kuna plus, riječ je o tome da je u proračunu za 200.000 Osječko ljeto kulture smanjeno, dakle, izvorna sredstva grada Osijeka, povećeno za 300, tu je tih 100.000 kuna razlike. Riječ je o sredstvima koje je Ministarstvo kulture dodijelilo za premijerni program koji ćemo također morati vidjeti u kom obimu i hoćemo li ga moći izvesti ili ćemo morati kontaktirati ministarstvo sa zamolbom da se određeni programski sadržaj promijene s obzirom na situaciju. Mi se ponašamo da ćemo to moći napraviti u nekom terminu koji nam je blizu, ali smo spremni, kao što sam rekao za ove malo prije sportske, za rujan. Tad se nadamo da ćemo to moći napraviti kako treba. Samo kratko, vijećniku Popačku, za vrtiće povećanje 1.900.000 i ovo sve što ste naveli. Kao što znate, dakle, zaposlenici dječjeg vrtića prate osnovno školstvo, kako njima ide postotak, onih 2% što su od ove godine trebali dobiti sukladno našim razgovorima, to je uvršteno. Također vidite da sad i vlada, odnosno resorno ministarstvo, pregovara sa sindikatima o onom daljem povećanju za osnovno školstvo, koje će se također ticati i zaposlenika dječjeg vrtića, a u ovo je također ukalkuliran i izostajući, dakle, prihod od roditelja koji naravno nisu uplaćivali u ovom vremenu sredstva za svoju djecu u vrtiću. Taj prihod će nedostajati prema nekim projekcijama koje imamo i u sljedećem razdoblju. Možda je pretjerano, ali mislim da će se morati dodatno pronaći još nekih cca 3 milijuna kuna da bi se ta priča mogla uspješno završiti. Hvala pročelniku. Replika? Dobro. Uvaženi vijećnik Kopačak, replika. Hvala na odgovoru pročelniče. Drago mi je da je to, nisam znao da su to sredstva koja su zapravo namijenjena za povećanje plaća. Mislio sam da su možda neke zapošljavanja, ali nismo imali o tome, ali ako je to, drago mi je da će dobiti veću plaću i da će to ostati, da će našim odgajateljicama i onima koji rade u tom sustavu, da će im to doći. Evo, hvala. Hvala vama, iako nije bila replika, tko se javlja još? Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Prelazimo na glasovanje. Pod točka A. Stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjene i dopune programa javnih potreba u kulturi grada Osijeka za 2020. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani?
Konstatiram da je program donesen sa 19 glasova za, 8 protiv, 1 suzdržan. Pod točka B, stavljam na glasovanje predlog programa i izmjena programa javnih potreba u tehničkoj kulturi na području grada Osijeka za 2020. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Isti omjer glasova, 19 za, 8 protiv, 1 suzdržan, konstatiram da je program donesen. Pod C, stavljam na glasovanje prijedlog programa i izmjena programa javnih potreba u predškolskom odgoju i obrazovanju na području grada Osijeka za 2020. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Program je donesen, 19 glasova za, 8 protiv, 1 suzdržan. Pod točka D, stavljam na glasovanje prijedlog programa i izmjena programa javnih potreba u osnovnom školstvu i posebnim programima obrazovanja i znanosti na području grada Osijeka za 2020. Tko je za? Protiv? Suzdržani? Konstatiram da je program donesen, 19 glasova za, 8 protiv, 1 suzdržan. Pod točka E, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjene i dopune programa javnih potreba u sportu na području grada Osijeka za 2020. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Također, program je donesen sa 19 glasova za, 8 protiv, 1 suzdržan. Pod točka F, stavljam na glasovanje prijedlog programa o izmjenama programa javnih potreba u socijalnoj skrbi i zdravstvu grada Osijeka za 2020. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Program je donesen sa 19 glasova za, 8 protiv i 1 suzdržan. Prelazimo na točku 8 dnevnog reda. Pod A, prijedlog programa izmjena programa održavanja komunalne infrastrukture za 2020. godinu. Obrazloženja će dati pročelnik Gregoran. Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarna pravna pitanja i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbi. Treba li uvodno od pročelnika Gregorana? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena programa održavanja komunalne infrastrukture za 2020. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Konstatiram da je program donesen sa 18 glasova za, 8 protiv i nitko suzdržan. Prelazimo na podtočku B, prijedlog programa izmjena programa građenja komunalne infrastrukture za 2020. Ovdje će obrazloženja dati pročelnici Belađić, Gregoran i Mlinarević, Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarna pravna pitanja, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od pročelnika? Ne, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje prijedlog programa, izmjena programa građenja komunalne infrastrukture za 2020. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Ima li suzdržanih? Program je donesen sa 19 glasova za, 8 protiv i 2 glasa suzdržana. Prelazimo na podtočku C, prijedlog programa izmjena i dopuna programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku u 2020. godini. Obrazloženja daju pročelnici Kučan, Belajđić i Slunski, Odbor za statutarna pravna pitanja, Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša također nisu imali primjedbe. Treba li ovdje uvodno? Ne treba, otvaram raspravu. Zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje prijedlog programa izmjena i dopuna programa uređenja građevinskog zemljišta za izgradnju u gradu Osijeku u 2020. godini. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je program donesen sa 19 glasova za, 8 protiv i 2 suzdržana. Prelazimo na podtočku D, prijedlog programa izmjene programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2020. Obrazloženja dat će pročelnici Belajđić, Alerić i Gregoran, Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarna pravna pitanja i Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša nisu imali primjedbe. Treba li ovdje uvodno? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu, stavljam na glasovanje prijedlog programa i izmjene programa raspodjele sredstava spomeničke rente za 2020. godinu. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je program donesen sa 19 glasova za, 8 protiv i 2 suzdržana glasa. Prelazimo na točku 9 dnevnog reda.
Pod točka A. Izvješće o zaključcima stručne analize zaprimljene inicijative u svrhu utvrđivanja osnovanosti pokretanja postupka za izradu i donošenje izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Pod točka B. Prijedlog odluke o izradi izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Gradonačelnik podnosi navedeno izvješće pod A gradskom vijeću, naravno na razmatranje i prihvaćanje, te utvrdio prijedlog odluke pod B, također dostavlja gradskom vijeću da razmotrimo i donesemo. Obrazloženje za podtočke A i B dat će pročelnik Slunjski. Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša razmatrao je izvješće pod podtočkom A i prijedlog odluke pod podtočkom B nije imao primjedbi. Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za statutarno pravna pitanja razmatrali su prijedlog odluke i također nisu imali primjedbi. Predlažem zajedničku raspravu pod točka A i B, glasovanje zasebno. Jeste li za takav prijedlog? Jednoglasno hvala. Treba li uvodno od pročelnika Slunjskog? Ne treba, otvaram raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje pod točka A, zaključak povodom razmatranja izvješća o zaključcima stručne analize zaprimljenih inicijativa u svrhu utvrđivanja osnovanosti pokretanja postupka za izradu i donošenje izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Tko je za? Ukupno koliko je? 33. Konstatiram da je zaključak donesen ovdje jednoglasno sa 29 glasova za. Pod točka B stavljam na glasovanje prijedlog odluke o izradi izmjene i dopuna urbanističkog plana uređenja središta Osijeka. Tko je za? Također jednoglasno sa 29 glasova za. Konstatiram da je odluka donesena. Prelazimo na točku 10 dnevnoga reda. Prijedlog odluke o utvrđivanju lokacija za kupanje kupališta i trajanju sezone za kupanje na području grada Osijeka u 2020. godini. Gradonačelnik je utvrdio prijedlog, obrazloženja dat će pročelnica Belajđić. Odbor za statutarna pravna pitanja nije imao primjedbi. Treba li uvodno od pročelnice? Ne treba, otvaram raspravu. Niko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog odluke o utvrđivanju lokacija za kupanje kupališta i trajanju sezone za kupanje na području grada Osijeka u 2020. godini. Tko je za? Jednoglasno ovaj puta sa 28 glasova za, konstatiram da je odluka donesena. Prelazimo na točku 11 dnevnog reda, izvješće o radu gradonačelnika grada Osijeka za razdoblje od 1. srpnja do 31. prosinca 2019. godine. Gradonačelnik podnosi izvješće za navedeno razdoblje. Treba li uvodno? Ne treba. Otvaram raspravu. Uvaženi vijećnik Željko Kovačević, izvolite. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, evo ga drugi put zaredom na prilikom rasprave o radu gradonačelnika. Gradonačelnika nažalost nema. Evo, mi mu u ime kluba vijećnika HDZ-a želimo svako dobro da što je moguće prije ozdravila. Ali evo, on je kao i javna osoba, znači propituje se njegov rad, odnosno rad ovoga čitave gradske uprave, propituje se rad i ljudi, odnosno dogradonačelnice i dogradonačelnika koji se ovdje u funkciji njezine, u funkciju njegovog zamjenika. Evo, praktično bih mogao ponoviti istu onu raspravu koju sam imao i prošli puta. Evo, nismo samo htjeli da to prođe nezapaženo, bez komentara. Znači, grad je i ovdje u ovome dijelu i nekakvom dijelu kriznog upravljanja, ja bih to tako rekao. Mehanizmi donošenja odluka u gradu su takvi kakvi jesu. Znamo šta predstavlja gradonačelnik ovaj za ovo gradsko vijeće i to gradsko vijeće je imalo problema u funkcioniranju i kad je on ovdje bio. Da. Sada, nažalost, evo kada ga nema, ti su problemi višestruko po meni veći. I zapravo pa otežavaju u najmanju ruku rečeno i rad ovoga gradskog vijeća i komunikaciju na, rekao bih, na svim razinama. Još jedan put, znači, gradonačelniku svako dobro za njegovo ozdravljenje, a konstatacija HDZ-a grada Osijeka da zajmenici gradonačelnika ne obavljaju dobro svoj posao iz ovih razloga koje smo naveli, znači neću reći nekompetencije, odnosno neusklađenosti, ja bih rekao
Da sad ne ponavljam nekakve događaje koji su se dogodili u zadnje vrijeme, ali nije ni bitno. Znači, mi nećemo podržati izvještaj rada gradonačelnika za 2019. godinu. Hvala lijepo. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja? Zamjenik gradonačelnika, izvolite. Ja samo kratko ću reći, ako zamjenici nešto dobro ne rade, onda tu kritiku uputite nama, ali nemojte da vam opravdanje za nepodržavanje izvješća gradonačelnika bude rad zamjenika, bio on dobar ili nedobar, a da paralelno gradonačelniku želite što brže ozdravljenje. Odlučite se koji je razlog. Replika vijećnik Kovačević. Znači, ne podržavamo izvješće gradonačelnika za 2019. godinu, je li ono rezultat proračuna za grad Osijek za 2019. godinu kojeg mi nismo podržali i iz onih rebalansa koji su bili i ove točke dnevnog reda o izvršenju proračuna o kojima smo govorili. A ovo je bila samo jedna konstatacija, znači ne možemo podržati rad gradonačelnika na proračun kojeg mi nismo podržali. A što se tiče ovoga dijela, evo dozvolite da je to moje subjektivno mišljenje, da gradska uprava i da odnosno da tu ne funkcionira baš najbolje. Pa ima, pa dobro, nema veze. Uglavnom, neću podržati izvješće zadruge gradonačelnika za 2019. godinu. Zahvaljujem vijećniku Kovačiću. Uvaženi vijećnik Milan Blagojević, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, lijep pozdrav kolegicama i kolegama. Klub SDP-a će podržati ovaj izvještaj o radu gradonačelnika zbog svih onih stavki koje stoje u tom izvještaju, odnosno zbog svega onoga što je u izvještajnom razdoblju napravljeno. Podsjećam da je u izvještajnom razdoblju napravljen Ivanin trg na vijencu Ivana Meštrovića, da je otvorena stara pekara, da je otvoren trg Vatroslava Lisinskog. Smanjen je broj zaposlenih u gradskoj upravi. To su trendovi koji se ponavljaju na svakom izvještaju. Mene ne iznenađuje stav oporbe, u ovom trenutku nisu zadovoljni sa radom zamjenika. Kad je gradonačelnik bio zdrav i s nama, nisu bili isto tako zadovoljni ni sa radom gradonačelnika, sad govore nešto drugačije. Eto, ponavljam, klub SDP-a će podržati ovaj izvještaj. Hvala. Hvala vijećniku, uvaženi vijećnik Milan Opačak. Odustao je. Uvaženi vijećnik Vladimir Ham, izvolite. Pa ja ću se pridružiti konstatacijama kolege Blagojevića s obzirom na to da su zamjenici odradili jedan dobar dio 2019. godine u jednom povećanom tempu nego što je to uobičajeno za zamjenike gradonačelnika, zamjenjujući ga u svim onim dnevnim aktivnostima. Sve ono što je podneseno u tom izvješću, svjedok je tomu da grad itekako dobro funkcionira i bilo bi u krajnjoj liniji čudno da oporba podrži sve to skupa, jer bi to značilo da su zadovoljni s njihovim radom, pa bi ih vjerojatno podržali i na sljedećim izborima, što znamo da se neće dogoditi. Ali evo, klub Hrvatske narodne stranke podržava izvješće gradonačelnika za proteklo razdoblje. Hvala vijećniku. Da li se još netko javlja za riječ? Ako se nitko ne javlja, ja ću zaključiti raspravu i staviti na glasovanje prijedlog zaključka povodom razmatranja gradonačelnikova izvješća o radu za razdoblje od 1. srpnja do 31. prosinca 2019. godine. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Konstatiram da je izvješće usvojeno sa 18 glasova za, 7 protiv i 2 suzdržana. Prelazimo na točku 12 dnevnog reda, prijedlog rješenja o raspisivanju natječaja o prodaji dijela građevinskog zemljišta, katastarska čestica broj 9826/5, katastarska općina Osijek. Obrazloženja dat će pročelnik Kućan, Odbor za financije i gospodarstvo, Odbor za statutarno pravna pitanja, Odbor za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu okoliša nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od pročelnika? Ne treba, otvaram raspravu.
Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog rješenja o raspisivanju natječaja o prodaji dijela građevinskog zemljišta, katastarska čestica broj 9826/5, katastarska općina Osijek. Tko je za? Konstatiramo da je rješenje doneseno jednoglasno sa 27 glasova za. Prelazimo na točku 13 dnevnog reda, izvješće o radu Savjeta mladih grada Osijeka za 2019. godinu. Potrebna obrazloženja da će predstavnik Savjeta mladih grada Osijeka, Odbor za financije i gospodarstvo, nisu imali primjedbe. Treba li uvodno od predstavnika? Ne treba, otvorim raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog zaključka povodom razmatranja izvješća o radu Savjeta mladih grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 28 glasova za. Prelazimo na točku 14 dnevnog reda, ujedno i posljednju točku današnje sjednice. Izvješće o stanju provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Osijeka za 2019. godinu. Potrebno obrazloženje da će gospodin Dražen Poljak, Odbor za financije i gospodarstvo i Odbor za komunalno stambeno gospodarstvo i promet nisu imali primjedbe. Treba li uvodno? Ne treba, otvorim raspravu. Nitko se ne javlja, zaključujem raspravu. Stavljam na glasovanje prijedlog zaključka povodom razmatranja izvješća o stanju provedbenog plana unapređenja zaštite od požara za područje grada Osijeka za 2019. godinu. Tko je za? Konstatiram da je izvješće prihvaćeno jednoglasno sa 29 glasova za i zaključujem 27. sjednicu Gradskog vijeća grada Osijeka. Hvala vam.